Poštovane dame i gospodo, uvaženi uzvanici i gosti i gledatelji prijenosa uživo, sve vas srdačno pozdravljamo te vas želimo dobrodošlicu na prvo predizborno sučeljavanje o obiteljskoj politici i mladima u Hrvatskoj. Molim jedan pljesak. Moje ime je Marija Lalin, te ću vam reći neke informacije o organizatoru i sudionicima samog sučeljavanja. Današnje sučeljavanje je u organizaciji Svjetskog saveza mladih Hrvatska. Svjetski savez mladih je nevladina, neprofitna organizacija osnovana 1999. godine u New Yorku pri Ujedinjenim narodima, dok je u Republici Hrvatskoj počela neformalno djelovati 2012. godine, a službeno je registrirana kao udruga 2013. Prvotni cilj udruge je okupljanje mladih i pružanje prilike da se i naš glas čuje. Želimo svojim aktivnim djelovanjem u društvenom životu doprinijeti promicanju i zaštiti neotuđivog ljudskog dostojanstva kao temelja svih ljudskih prava, te širenju solidarnosti među mladima. Zaštita obitelji kao temeljne jedinice društva, promicanje kulture života i solidarnosti vrijednosti su koje naša udruga prepoznaje kao neophodnu pretpostavku za stvaranje i razvoj jednog zdravog, prosperitetnog i pravednog društva. Vodeći se upravo ovim načelima, odlučili smo organizirati ovo današnje predizborno sučeljavanje, prepoznajući iznimnu važnost obiteljske politike i demografske revitalizacije za budućnost Hrvatske. U ovo predizborno vrijeme vodeće stranke na našoj političkoj sceni nude razne programe kojima daju obećanja za stvaranje jedne bolje Hrvatske. Hrvatske u kojoj ćemo i mi mladi željeti ostati i osnovati naše obitelji, jer nas naša država u tome potiče i potpomaže. Svi smo svjesni kako je u ovo vrijeme nužno zaustaviti negativne, a sve prisutne trendove depopulacije i iseljavanja stanovništva, ali jednako tako i ubrzati gospodarski rast i osigurati uvjete rada koji će poduprijeti mlade u osnivanje novih obitelji. Naši cijenjeni gosti su danas ovdje sa nama da nam malo detaljnije pojasne i razlože programe svojih stranaka, te nam pokušaju dokazati kako će upravo njihov program svojim mjerama to i omogućiti. Dakle, danas ćemo imati priliku čuti više ili manje konkretne mjere obiteljske politike, što je zapravo i fokus ovog današnjeg sučeljavanja. A sada redom pozdravimo predstavnike političkih stranaka. Gospodin Josip Bilaver, predstavnik HDZ-a. Zatim gospođa Ana Marija Bujas Čelan, predstavnica koalicije za premijera i članica Bandić Milan 365, stranke rada i solidarnosti. Gospodin Mirando Mrsić, predstavnik Narodne koalicije. Gospođa Karolina Buzjak-Ciglar, predstavnica Mosta nezavisnih lista. Gospodin Matija Matić, predstavnik koalicije Jedina opcija. Željeli bi se zahvaliti našim gostima na odazivu, te bih još željela napomenuti da će dvoranom kružiti povelja Svjetskog saveza mladih koju možete potpisati te ujedno time i postati naš podržavajući član. Naravno, jedna kratka tehnička napomena, se bih vas molila na početku da isključite vaše mobilne uređaje. A sada riječ prepuštam našem Luki Jurkoviću, moderatoru ovog današnjeg predizbornog sučeljavanja. Evo, hvala Marija na lijepom uvodu. Još jednom dobar dan svima, dame i gospodo. Dobrodošli na sučeljavanje o obiteljskoj politici i demografskoj revitalizaciji u organizaciji Svjetskog saveza mladih Hrvatska. Još jednom želim zahvaliti svima predstavnicima stranaka što su se pojavili na ovoj debati i prepoznali su želju nas mladih da doznamo više informacija pred predstojećim izborima. Također želim vam i zahvaliti jer, kao što znamo, često možemo čuti da mlade politika ne zanima i hvala vam što ste svojim dolaskom opovrgnuli tu tezu.
Za početak, par napomena. Pravila sučeljavanja su ovako. Svaki predstavnik stranke će dobiti jedno pitanje. Ima minutu i pol za odgovor. Ostali sudionici imaju pravo na repliku koja traje 30 sekundi. Ukoliko moderator smatra potrebnim, postavit će potpitanje na koje kandidat kojim je postavljeno potpitanje ima pravo 30 sekundi odgovora. Kad završimo glavni dio debate, prelazimo na pitanje iz publike koja će trajati otprilike pola sata. Mislim da možemo započeti sa prvim pitanjem. Gospodine Bilaver, dakle, jedna stvar kojima nastojite privući glasove kaže birajte 20.000 novih radnih mjesta u startupovima. Da parafraziram gospodina Račića, ukoliko znamo da prosječni startup ima 5 zaposlenih, to bi značilo da vam za brojku od 20.000 treba 4.000 startupova. Međutim, ako uzmemo obzir da je 90% propadne startupova, znači da vam treba 4.000 startupova za samo 2.000 radnih mjesta. Da biste ispunili cilj koji ste postavili u zadatku, treba vam grad veličine Šibenika isključivo pun startupova. Mislite li da je ta brojka zapravo realna? Evo, sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem se organizatorima, zahvaljujem se svima vama mladima koji ste došli ovdje poslušati ovu debatu. Ono što želim na početku izraziti je zadovoljstvo što smo napokon u političku kampanju uveli to da se razgovara o programu za mlade. Upravo nam je to i bila želja kada smo predstavili prije 10 dana program za mlade koji obuhvaća i zapošljavanje, obrazovanje, demografsku politiku. I evo, kad ste postavili pitanje, čitav niz mjera je koji se veže uz zapošljavanje mladih. Od toga da se subvencija za samozapošljavanje želimo podići sa 25.000 na 35.000 kuna. Također, ono što želimo je omogućiti start-upovima, odnosno novoosnovanim firmama, da mogu, da smiju zaposliti 2 osobe preko stručnog usavršavanja. Ako znamo da u Hrvatskoj postoji 180.000 studenata, ako znamo da postoji 73.000 mladih koji su bez posla, naša želja je da se godišnje preko inkubatora koji će biti osnovani unutar 2 ili 3 fakulteta, zajedno povezani sa poslovnim sektorom, godišnje otvore 2000 radnih mjesta i putem start-upova kojih planiramo da će se otvoriti 2000, ako svaki start-up može zaposliti 2 osobe, to znači 4 plus 2000, to je 6. U 4 godina mandata to je i više nego 20.000 zaposlenih. Hvala vam. Gospodine Mrsiću, danas dobar dio mladih radi slabo plaćene poslove zato što su prisiljeni prihvaćati uvjete rada koji su često i ispod zakonskog minimuma i europskog standarda, takozvani Mrsićev zakon, dakle, koji je dobio ime po vama. Dio poslodavaca iskorištava te mjere kako bi zaposlili mlade puno jeftinije i nakon što im završi ugovor mijenjaju zaposlenike, dakle uzmu nove mlade i tako izrabljuju zapravo mlade kao jeftinu radnu snagu. Takvi nesigurni uvjeti utječu na činjenicu da se mladi teško samostaljuju i da teško zasnivaju obitelj. Kako mislite osigurati otvaranje radnih mjesta i da mladi zapravo zadrže svoje poslove? Kojim mjerama? Pa žao mi je što citirate podatke koji nisu točni. Podaci koje treba jasno komunicirati, jasno vidjeti, kažu drugačije. Jasno da u svim mjerama ima poslodavaca koji vole loviti u mutnome, koji žele izrabljivati mlade ljude, ali takve poslodavce treba sankcionirati i izbaciti iz mogućnosti da uopće pristupe ovoj mjeri. Mjera je krenula 2012. Do sada je u njoj bilo 77.000 mladih ljudi. 60% od njih se zaposlilo nakon godine dana stručnog osposobljavanja. To su podaci koji su u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. Ono na što se vi referirate se na jednu studiju koja je analizirala ovu mjeru prije nego što smo je otvorili u privatnom sektoru gdje 70% mladih ljudi se zaposli. Međutim, uz tu mjeru treba vezati još jednu mjeru koja je počela 2015. gdje smo poslodavcima rekli ako zaposlite mladog čovjeka i date im ugovor na neodređeno vrijeme, bit ćete oslobođeni od bruto 2, dakle kroz 5 godina, što otprilike negdje oko 75.000 kuna će biti manje poslodavcu platiti državi. I do sada, do današnjeg dana,
je 50.000 mladih ljudi dobilo ugovore na neodređeno vrijeme, što se vidi u statistici jer smo po prvi puta se makli u broju ugovora na neodređeno vrijeme. Ono što mi želimo u našim mjerama je ne samo ovo, nego želimo osigurati da mladi ljudi prvi ugovor dobiju na neodređeno vrijeme. Hvala gospodine Mrsić. Gospodin Bilaver se javio za repliku. Pa nažalost ja moram demantirati podatak da je 60% zaposleno na stalno putem SOR-a. Ta brojka je puno manja, ona iznosi 12%, to su pokazale neovisne evaluacije. I tih 12% je dobro, ali mi se time mladi ne smijemo zadovoljiti. Ono što tražimo je siguran posao za mlade, ono što tražimo je stalan posao i ono što tražimo je da se fokus sa javnog sektora prebaci u privatni sektor, odnosno da se puno više subvencioniraju mladi da idu u privatni sektor, a ne kao do sada u gradove, institucije i ostalo javni sektor. Hvala. Gospodin Mrsić, odgovor. Znam je što gospodin Bilaver nije pročitao da su mjere 2013. otvorene prema privatnom sektoru i da u privatnom sektoru u ovom trenutku je negdje 60% ljudi, dakle, koji su u ovoj mjeri su u privatnom sektoru. A kad govorimo o podacima, podaci su vrlo jednostavni. 2012. smo imali 50% nezaposlenih mladih u dobi između 15 i 25 godina. Danas ih imamo 38%. Ti mladi su se zaposlili, prema tome, to je ono što su mjere polučile. Hvala vam. Dakle, pitanje za gospodina Matića. U Republici Hrvatskoj gotovo četvrtina mladih se niti je zaposlena, niti se školuje i nije u nekom od programa stručnog osposobljavanja. Goru situaciju od nas imaju samo Grčka i Španjolska. Kako se Živi zid misli pozabaviti tim problemom s obzirom da vas podupire znatan dio mladih birača? Da, dakle nas podupire znatan broj mladih birača, ali pitali ste me koje su mjere. A mi se ne bavimo mjerama, mi donosimo cijelu strategiju. Dakle, od dna prema gore. Demografska politika i te mjere o kojima mi sada trebali pričati su samo posljedica ovoga što ću ja sada reći. Dakle, strategija kreće od ekonomije. Gospodarstvo je u velikoj krizi i dakle, trebamo prvo obnoviti gospodarstvo da bi mladima omogućili zaposlenost. Dakle, naš profesor Lovrinović, koja je inače nositelj druge izborne jedinice u koaliciji Jedna opcija, on je donio program kojim je pokazao da se može zaposliti 200.000 mladih, samo treba napraviti program. Kako on to napravio? On je uzeo kredite na način da ih je refinancirao. Na isti način možemo promijeniti pravosuđe, na isti način možemo promijeniti i korupciju u zemlji, koja je također ključ svega. Dakle, mladi ne odlaze zato što im mi ne nudimo mjere kojima će oni, kojima ćemo mi njih potaknuti na, dakle, da imaju djecu, na natalitet. Mi im trebamo pružiti veću zaposlenost, bolje mjere u gospodarstvu, veći BDP. Mi ćemo to uspjeti sa strategijom, a ne mjerama. Gospodin Mrsić, replika. Pa ovo što Živi zid predlaže je pokušano već u zemljama Latinske Amerike. Kao što znate, te zemlje su sada u velikim problemima i to je, dakle, osuđeno na neuspjeh, jer vi ne možete javnim novcem financirati radna mjesta, jer nakon nekog vremena ponestane novca u javnoj službi, u državi, dakle u proračunu, i praktički vi ne možete financirati. Dakle, prijedlog Živog zida je da država daje 3.500 kuna neto plaće svima koji se zaposle bez obzira imali posla ili nemali posla. I to je praktički neostvarivo i pokazalo se kao loš primjer. Gospodine Matić, odgovor na repliku. Dakle, ja ne vidim razlog zašto je to nemoguće. Dakle, trošimo novac u korupciju, uhljebljivanje, a vi kažete da je nemoguće dati mladima 3.500 kuna. Trenutno socijalni slučajevi dobivaju recimo 1500 kuna, neki čak i 2000. Ako na taj iznos samo dodamo još jedan iznos, također iz proračuna, onda će oni dobiti novac za koji će raditi. Sada dobe novac za koji će sjediti doma i osjećati se beskorisni u društvu. Dakle, to je samo jedan malo veći iznos. Sad ću iskoristiti svoje pravo moderatora na potpitanje. Mislite li doista da je to dobra mjera s obzirom da je slična mjera probana, na primjer, u Detroitu i da je nezaposlenost drastično skočila zbog podizanja takvog umjetnog podizanja plaća? Da, dobra mjera ako se može kontrolirati.
Dakle, mladima, to jest svima koje ćemo zaposliti na taj način, se mora omogućiti konkretni poslovi, ali to je samo prelazna faza do obnove gospodarstva kad će privatni sektor moći zaposliti te iste ljude. Dakle, umjesto da sjede doma i primaju socijalnu naknadu, oni mogu ići raditi, osjećati se korisno u društvu, povećati potrošnju, time BDP, a nakon povećanja BDP-a privatni sektor će imati mogućnosti početi zapošljavati ljude. Hvala. Dakle, dobro. Gospođo Ciglar, problem zapošljavanja posebno zahvaća i mlade majke. Vi navodite u svojem programu da majkama koje to žele potrebno omogućiti skraćeno i fleksibilno radno vrijeme uz istu plaću do završetka jasličke dobi djeteta, odnosno do 3. godine. Kako ovu mjeru namjeravate provesti u privatnim poduzećima i neće li to zapravo pogoršati položaj mladih majke na tržištu rada zato što će poslodavci biti vrlo oprezni hoće li ih zaposliti ili ne? Pozdrav svima. Dakle, MOST razrađuje svoju strategiju demografske politike i konkretno politike zapošljavanja mladih i majki. Ovo je bio jedan od prijedloga. S time da smo se usuglasili da bi zapravo ta mjera trebala obuhvaćati i očeve i majke. I to na nekoliko načina. Znači, fleksibilizirati, MOST se općenito zalaže za fleksibilno radno vrijeme, pogotovo znači u onom trenutku kad obitelj dobiva djecu, odnosno kad su ta djeca najmlađa. Zatim zalažemo se da za preraspodjelu radnih sati na način da ono u principu dok imate to dijete u jasličkoj dobi možete koristiti jedan dan i odraditi sat duže, sljedeći dan u tom tjednu, znači bitno da vam je zbir sati u tjednu tih 40 radnih sati, ali da zapravo onda koristite ovisno o danu broj sati koji vam odgovara radi organizacije života s tako malim djetetom. A na koji način zapravo bi se to provodilo? Roditelju bi se razlika plaće, ako bi se znači ako se recimo odluči roditelj za manji broj sati tijekom dana, a poslodavac to prihvati, država bi subvencionirala na primjerice oslobođenjem dijela poreza na dobit to prihvaćanje da roditelj sam određuje svoje radno vrijeme. Hvala. Gospodin Mrsić se javio za repliku. Pa u Zakonu o radu je vrlo jasno definirano da se može koristiti fleksibilno radno vrijeme. Omogućeno je da se radi 4 sata, 2 sata, da se radi i dakle za više poslodavaca i to fleksibilno radno vrijeme omogućava ženama da mogu što bolje svoje radno vrijeme iskoristiti. Međutim, ono što je potrebno je delimitirati rodiljne naknade u onom drugom periodu 6 mjeseci. Mi smo to i predložili, dakle, da u tom periodu nastavi se isplata plaća onoliko koliko je bila plaća prije. Odgovor na repliku. Dakle, ova mjera fleksibilnog, skraćenog, dvokratnog ili preraspodjela odrađenih sati odnosila bi se prvenstveno na onaj period kada roditelj iskoristi svoj roditeljski dopust. Znači, od nekakve 1 godine pa do 3. godine života, to je ta jaslička dob. Neovisno znači o roditeljskim naknadama, evo ja kao majka 3 djece sa mužem u privatnom sektoru, meni bi bilo jako drago da se mi možemo organizirati na način da moj muž jedan dan može raditi u tjednu 7 sati ili 6 sati ili 5 sati, a da poslodavac s tim nije zakinut. Gospođo Bujas-Čelan, iz vaše smo stranke često čuli da ćete se pobrinuti da svi građani Republike Hrvatske žive jednako dobro kao i stanovnici grada Zagreba. Prema posljednjim dostupnim podacima za grad Zagreb, nezaposlenost je u gradu Zagrebu bila 9,6%, dok je po podacima iz srpnja 2016. za Republiku Hrvatsku nezaposlenost iznosila 13,3%. Kojim konkretnim mjerama vi planirate smanjiti nezaposlenost u ostatku Republike Hrvatske? Pa evo, moram reći da nova istraživanja su tako da... Pardon, samo čas, imam problem s mikrofonom. Ok. Stopa nezaposlenosti u Zagrebu u lipnju u 2016. godini je 6,8%. Znači, ovi podaci su puno, puno bolje nego što su bili u srpnju, kao što vi kažete. Takvi dobri rezultati su posljedica kvalitetnih zagrebačkih mjera, poticanje malih i srednjih poduzetništva, poticanje samozapošljavanja, kao što se vidi na turizmu grada Zagreba, potiče se u cijelosti.
To su mjesta koja, znači, to su mjesta na kojima se stvaraju kvalitetne javne politike. Znači, trebamo ući u suradnju sa hrvatskim komorama i sa svim javnim poduzećima kako bi to postigli. Hvala. Replika, gospodin Matić se prvi javio. Dakle, mene zanima, ja sam inače iz Zagreba, iz Sesveta, i u mom kvartu, to je malo dalje od mog kvarta, poznajem jednu obitelj koja ne može dobiti mjesto u vrtiću, to je za svoju djecu. I jesu li te mjere, dakle, da djeca budu ispod crte, je li to pronalitetna politika? I htio bih to usporediti sa fontanama. Dakle, jesu li fontane u Zagrebu pronatalitetna politika za našu djecu da se igraju fontanama ili nešto slično? Odgovor na repliku. Ako ne znate, sva djeca u gradu Zagrebu su smještena u vrtić i nikad nije ni jedno dijete ostalo da nije bilo smješteno. Pardon, samo kratko. Ne može se replika na repliku replike. Da. Repliku na repliku. A vaši podaci koje dobivate morate se malo bolje informirati. Gospodine Mrsiću, replika. Pa moramo, ne smijemo Zagreb uspoređivati sa ostatkom Hrvatske. Ne smijemo snagu Zagreba uspoređivati sa ostatkom Hrvatske. Gospodo i gospođe, mi plaćamo 17% prireza. I sve ovo što gradonačelnik Bandić obećava okolo, obećava sa našim novcima. Ne dijeli to Milan Bandić, nego dijelimo mi svi zajedno. I prema tome ne može se obećavati zaposlenje na i postotak zaposlenja kao u Zagrebu, jer Zagreb ne može razviti cijelu Hrvatsku. Hvala vam. Gospođo Bojiš, jedan odgovor. Ako ne znate, Zagreb je skoro 40% Hrvatske. To ako ne znate. A kao drugo, imali ste 21 godinu pravo pokazivati i raspolagati sa svim našim novcima i sa našim mladima koji sada trenutno izlaze iz Republike Hrvatske. Hvala. Hvala vam. Pitanje za gospođu Cigler. Dakle, mladi u Republici Hrvatskoj, kao što sam i spomenuo u uvodu, su među onima koji se najkasnije odseljavaju od roditeljskog doma kada uspoređujemo sa mladima iz ostatka Europske unije. Vi ste u svom dijelu programa Socijalna politika spomenuli mjeru izrada i provedba strategije socijalnog stanovanja u Republici Hrvatskoj koja bi definirala pravo na stan kao jedno od temeljnih socijalnih prava. Na koji način mislite financirati takvu mjeru i smatrate li da, to jest koji bi bio kriterij za dodjelu tih stanova i na kraju hoćete li stimulirati banke da u svom interesu daju jeftinije kredite za takve mlade parove? Hvala. Pa evo, Hrvatskoj nedostaje dugoročna stambena politika, odnosno politika stanovanja. Neke mjere su bile spominjane tamo 2008. godine, pa postoji nekakve modela subvencioniranog stanovanja ili poticanog stanovanja. Smatramo da nisu doveli do konačnih pravih rezultata i da zapravo trebamo se ipak krenuti opet nekakvom modelu tog socijalnog stanovanja. Eto, Razvojna banka Vijeća Europe potiče stanogradnju, odnosno gradnju stanova za socijalno ugrožene skupine ljudi, a čini mi se da tu ipak spada i jako puno mladih i to čak do 50% vrijednosti iznosa cijene same izgradnje stanova. To je znači jedna od mjera, nastojimo zapravo povući što više novaca iz tog fonda. Zatim, nužno je ići u regulaciju najma stana i u regulaciju prava onih koji iznajmljuju stan, ali i onih koji su zapravo u podstanarskom sustavu, da se ne dogodi da vam studenta izbace usred noći zato jer to nije platio ili zakasnio sa plaćanjem stanarine ili nije čistio stan i nešto tako dalje. Onda namjeravamo da poticati i tu demografsku politiku na način davanja kredita. Hvala vam. Replike ćemo ići redoslijedom kako ste se javili. Gospodine Bilaver, vi ste se prvi javili za repliku. Hvala. Pa slažem se sa kolegicom iz Mosta da je rješavanje stambenog pitanja jedno od osnovnih problema s kojima se susreću mlade osobe u Hrvatskoj. Ono što mi predlažemo i ono što ćemo mi napraviti je subvencioniranje kamate na
na stan i također rješavanje stambenog pitanja za osobe koje su u ruralnim sredinama. Znate da u Zagrebu, znači, imamo oko milijun ljudi, imamo puno ljudi, ostatak ljudi koji žive u... Hvala vam. Gospođa Bujas-Čelan. Evo, mi smo već jučer donijeli jednu mjeru, tako da naših gradi se 400 stanova na području grada Zagreba za 200 znanstvenih novaka i za 200 socijalnih ugroženih obitelji. Tako da mi ne čekamo da se donesu mjere, mi smo već krenuli u gradu Zagrebu sa tim mjerama. Hvala vam. Gospodine Matić. Evo, spomenuli ste pravo na stan, to još nisam čuo, čuo sam za pravo na dom, ali dobro. Uglavnom, htio bih samo reći da je naš kolega Ivan Vilibor Sinčić u Saboru za vrijeme ovog mandata vlade HDZ-a i MOST-a donio prijedlog promjene ovršnog zakona da se nitko ne može izbaciti iz jedine nekretnine, a ta promjena zakona nije ni uvedena u dnevni red. To zahvaljujući HDZ-u, jer imaju svog predsjednika Sabora. Pa eto, dakle, naši mladi se mogu deložirati iz jedinog doma, pa ako hoćete, evo, pozivam vas sve ovdje da nam se pridružite, tako da vidite kako pronatalitetna politika izgleda iz prve ruke. Dođite na jednu deložaciju, vidjet ćete kako to... Hvala vam. Gospodine Mrsić, vi ste se također javili. Pa da, dakle, sve ovo što je do sada pokušano oko mjera, pa i ovo što je doneseno u Skupštini grada, je kratkoročno, dok god ne razvijemo sustav koji će omogućivati da mladi ljudi, ali svi oni koji u Hrvatskoj traže posao, mogu vrlo jednostavno ići iz jedne sredine u drugu. Jer kad imate tamo gdje ste rođeni stan ili kuću, vrlo teško vam se otići za poslom negdje u nekakav drugi grad jer nemate novaca za stanarinu. Prema tome, jeftino stanovanje, jeftini stanovi koji ne moraju biti nužno vezani uz državu je nešto što će omogućiti pokretljivost radne snage i mladih. Hvala. Dobro. Pitanje za gospodina Matića. Na 74 stranice svojeg programa nigdje ne spominjete niti pronatalitetnu, niti demografsku politiku. Smatrate li da je to marginalno pitanje ili, kao što ste već rekli, smatrate isključivo da se treba baviti ekonomijom, unatoč tome što svi naši stručnjaci upozoravaju da nam je potreban cjelovit i dugoročan demografski plan, odnosno plan demografske revitalizacije? Dakle, rekli sam da spominjem ekonomiju. Naravno da spominjem ekonomiju zato što smatram da je općenito natalitet i demografska politika proizašla iz ekonomije. Evo, pogledajte. Trenutno, dok sam dolazio ovdje, sam pogledao koliki je javni dug po stanovniku. To je 68 tisuća kuna. Znači, ajmo zaokružiti na 70 tisuća kuna javnog duga po stanovniku, tako da svatko od vas ovdje, vjerojatno netko će imati djecu kroz neki godinu dana, neka ima u glavi da će to dijete biti dužno 70 tisuća kuna državi. Platit će ih na neki način, neće ih platiti trenutna struktura. Tako da, mene zanima tko od vas ovdje bi htio provoditi, to je slušati o mjerama demografske politike dok im je dijete zaduženo 70 tisuća kuna prije nego što se uopće rodilo. Tako da, opet kažem, idemo od temelja, idemo od korijena problema, prestanite zaduživati djecu, smanjite poreze, povećajte zaposlenost, pokrenite proizvodnju i potrošnju, jer bez toga ne možemo pričati o zapošljavanju mladih, ne možemo pričati o odlukama mladih da imaju djecu. Znači, to jednostavno nema smisla. Trebamo se okrenuti prema strategiji promjene društva, jel' tako? Dakle, mjere kao što su za majke, da dobre veća prava kod zapošljavanja slično su dobre, ali one ne idu u sam srž problema. Hvala vam. Pa mislim da broj ljudi u publici govori koliko bi ljudi htjelo slušati o demografskom planu. Gospodine Bilaver, vi ste se prvi javili za repliku. Hvala. Mislim da bi svaka politička opcija trebala imati obiteljsku politiku kao jedan poseban dio programa. Ono za što se mi zalažemo je punu godinu dana porodiljnog dopusta sa punom plaćom. Također, ono što tražimo da se poslodavcima omogući da ne plaćaju doprinos, odnosno da se oslobode plaćanja doprinosa za vrijeme trudnoće žena. Hvala. Odgovor na repliku. Da, naravno da mi imamo obiteljski program, pa mi smo stavili uz obitelji kada su ih izbacivali na cestu pod vašom vlasti. Dakle, mi smo bili uz te ljude i bit ćemo uvijek.
Nudimo im naravno neke programe, možete ih, ne znam, imamo ih u programu, to je recimo što sam počeo za majke priče. Dakle, svaka majka koja ima više od troje djece trebala bi se smatrati zaposlenom, treba bi dobivati punu plaću. Trenutno također sa porodiljnim sustavom je dosta slomljen trenutni sustav. Trebalo bi svaka majka do godinu dana... Hvala vam. Gospodin Mrsić se sljedeći bi javio. Pa da, dakle, ja uvijek postavljam pitanje što nakon 15 godina. Dakle, imamo prijedlog da majkama osiguramo plaću i zaposlenost do 15. godine života, a što onda sa majkama? 15 godina nisu bile na tržištu rada, nisu bile zaposlene. Ko će ih zaposliti kada imaju 40-45 godina? Tako da su ovo neke obećanja koja su šarena i lijepa, ali su neostvariva. Kad govorimo o demografskoj politici, siguran stan, sigurna plaća, dobra plaća, dobri vrtići, puno vrtića, puno škola, to je demografska politika. Odgovor na repliku. Dakle, ko govori o 15 godina, ja ne znam, to ste vi spomenuli, tako da ne mogu odgovoriti na to. A što se tiče stana, kažete pravo na stan, znači ajmo mladima udariti kredite, nećemo ih poslije zaposliti, oni neće moći vraćati kredite, izbacit ćemo ih na cestu i reći ćemo da je problem u njima, da se nisu dovoljno trudili i eto, to je trenutna struktura koja nas zastupa. Sljedeća se javila gospođa Cigler. Idemo redoslijedom. Ja iskreno, iz vlastitog iskustva, ali iz iskustva ljudi oko mene, ja mislim da je demografska politika ona nulti problem Hrvatske. Jer zapravo ako za 20 godina nećete imati stanovništva, odnosno djece, vi za 20 godina ruši vam se cijeli mirovinski sustav. Mislim, ko će raditi za vaše mirovine ako nećete imati djece? A osim toga, ne znam ko od vas može čekati do svoje 40. i idealne uvjete da bi mogao rađati djecu. Tako da država treba, znači svako od vas želi imati jedno, dvoje, troje. E, država je ona koja treba vama dati uvjete da možete imati taj broj djece koji želite. Ja ne govorim da morate imati petero djece, ali dvoje, troje moramo učiti uvjeti. Ja bih se vratila na početak razgovora kad sam već dignula ruku. Pa ja bih vas molila, kolega, da prije svega potičete mlade da imaju djecu, a ne da tako negativno gledamo. Mi smo tu koji ćemo morati promijeniti da natalitet naših građana poraste. Eto. Podržite mlade da imaju djecu. Nemojte govoriti, to je nemoguće. A kao drugo, što se tiče 15 godina, pa ja mislim da svaka majka koja je završila fakultete i ode na porodiljni do 15. godine života, ja mislim da ona isto je aktivna, može biti aktivna na tržištu. Odgovor na repliku. Tržištu. Dakle, ko je spominjao da ih ne potičem na djecu, ja ne znam. I opet, kojih 15 godina ste vi rekli. A ako ja govorim negativno, ja govorim realno. Dakle, mi smo u ovoj situaciji, vi ste naveli podatke o 1/4 nezaposlenih, koliko mladih je u siromaštvu i tako dalje, podataka ima brdo. Dakle, nismo mi doveli tu situaciju danas. Dakle, to su stvarale trenutne strukture. Dakle, inteligencija koja je stvorila problem ne može taj problem riješiti. Hvala vam. Imam sad ja jedno pitanje. A kada ćete biti idealista ako niste sada u mladosti? Pa zar nisam idealist? Rekli ste da ste realist, da zato govorite... Pa jel mogu biti realist i idealist? Jel jedno isključuje drugo? Pa recite. To ne znam baš. Jel mogu biti realist, humanist, idealist... Čovjek, ja mogu biti čovjek. Jedino ako vam se ideal poklapa sa realnošću. Znači, odmah etiketiranje, dakle, ne želim se etiketirati. Dakle, jednog čovjeka ne možete ograditi sa jednom etiketom realist i to je to, ne. Mi smo tu zbog više stvari. To se slažemo, dobro. Hvala vam. Pitanje za gospodina Mrsića. Dakle, vaš program ima ukupno 74 stranice, od čega je nešto više od 4 retka zapravo posvećeno pronatalitetnoj politici. Može li se iz toga iščitati da demografsku pitanju, dakle užem smislu, smatrate marginalnom i da ju niste posvetili dovoljno pažnje? Apsolutno ne. Dakle, demografska politika je nešto što se prožima kroz cijeli program. Dakle, snažna ekonomija, tamo gdje nam, dakle, otvaranje novih radnih mjesta. Pronatalitetna politika bez toga da osiguravamo servise majkama, dakle, što se tiče samih vrtića, škola, do toga da ima sigurnost zaposlenja.
da od toga da ima, kad govorimo o porodiljnom dopustu, da onom drugom, dakle drugi 6 mjeseci ima naknadu koja je pristojna i dostojna. Mi smo i predložili zakon u Saboru koji je nažalost HDZ-ova većina nije propustila dalje, gdje smo delimitirali rodiljne naknade u drugih 6 mjeseci, ali do razine prosječne plaće, jer ovo što HDZ obećava košta milijarde koje jednostavno ne možete obećavati ako znate da to ne možete ostvariti, a nema novaca. S druge strane, žene tijekom svog porodiljskog dopusta su zakinute i u mirovinskim primanjima, stoga smo i predložili da im se mirovinske osnovice obračunava kao ona plaća koju su imali prije nego što su išle na porodiljni dopust. Dakle, sve sa ciljem da taj period za ženu ne bude period u kojem je ona nazadovala. A kad govorimo o aktivaciji žena nakon 15 godina, teško ćete izaći na tržište rada. Gospodin Bilaver se prvi javio za repliku. Pa evo jedan podatak, znači najmanja natalitet u povijesti Hrvatske zabilježen između 2000 i 2003. godine i onda opet 2012. godine. Svima je jasno da je tada SDP došao na vlast i da svaki put natalitet padao. Hvala. Hvala vam. Hvala. Gospodine Mrsiću, odgovor na repliku. Gospodin Bilaver zaboravlja da je od 2000. Hrvatska bila u dubokoj krizi, da nismo bili, dakle, bili smo nepoželjna članica u Europi, nismo se, dakle, zaustavljeni su pregovori za ulazak u Europsku uniju. 2012. također je bila kriza, prema tome, to su vremena u kojima jasno i da natalitet opada. Prema tome, moramo se držati činjenica, a činjenice govore da pronatalitetna politika na obećanjima, dobit ćete 1000 eura za svako dijete, delimitirat ćemo, dat ćemo vam plaće onakve kakve imaju, kakve ste imali prije porodiljskog dopusta, su obećanja koja ne drže vodu. Hvala. Gospodin Matić se bio javio sljedeći. Evo, sam ću kratko citirao bi vas, rekli ste novca nema, što to znači? Dakle, vi želite mladima poručiti u ovoj zemlji da u vlastitoj zemlji koja je neovisna i suverena, bar tako kažu, da novca nema. Pa me zanima, ako novca nema, tko ga ima i tko novac posjeduje u ovoj zemlji, tko ga stvara? Dakle, kako možete reći mladima, svijet na njima ostaje, dakle, sve se temelji na mladima i na demografskoj politici, dakle, na obitelji, vi kažete novca nema. Tko posjeduje novac u Republici Hrvatskoj? Hvala vam, odgovor na repliku. Dakle, osnove ekonomije koju svi trebaju znati je, dakle, da se u Hrvatskoj stvara nova vrijednost, dakle, mi stvaramo novu vrijednost, a smo godinama živjeli na dug. Novac, i godinama smo posuđivali novce za određena, dakle, transfere, za određena plaćanja i u dugu smo. Vi, nažalost, ste premladi pa zaboravate ona vremena kada u Hrvatskoj nije bilo kave, kad smo vozili par nepar zato što smo živjeli na dug i što nam nisu dali novce. Hrvatska je još uvijek u proceduri prekomjernog deficita, imamo velik dug koji moramo vraćati, prema tome nema neograničenih sredstava u proračunu. Hvala. Gospođa Bujas-Ćelan, vi ste se javili. Pa evo, ja bih se htjela obratiti gospodinu Mršiću. Od kad ja znam samo za sebe, a vjerojatno i ovi svi tu mladi, mi pričamo da smo u krizi. Jel možemo početi o nekoj drugoj temi? Vi ste nas doveli u tu krizu. Vi ste ti. Vi ste nas uveli u sve te dugove. I mi se sad moramo boriti da bi ispravili vaše greške. Hvala. Drago mi je da mlada kolegica uči politiku i da voli etiketirati na ovakav način. Ko smo to mi? Dakle, ako je država 40 milijardi kuna uložila u brodogradnju poticaja, ako je uložila u poljoprivredu 50 milijardi, ali je te novce dobila zaduživanje. Dakle, niko te novce nije odnio doma, niko te novce nije potrošio. Oni su se ulagali su se očito neracionalno i sada smo došli u situaciju da tih sredstava nema. Moramo živjeti onoliko koliko imamo. Puno hvala. Dakle, sljedeće pitanje, gospođo Bujas-Ćelan, za vas.
Zaštitu obitelji ste, kao i mnogi za ovim stolom, stavili pod socijalnu politiku. Ne sugerira li takav pristup zapravo da je obitelj teret koji država samo treba servisirati, umjesto da se gleda obitelj iz perspektive da je ona jedan od temelja društva i resurs koji može biti jedan od stupova dugoročnog gospodarskog razvoja? Ovo što ste rekli da je obitelj teret, i da, to jest da je resurs i da je teret, to stvarno jako grubo zvuči i mogli bi malo omekšati, jer je obitelj naš temelj i pokretač, naš glavni stup. Društvo ne uzdržava i ne podržavamo da socijalno podržava obitelji, da se ljudi osvrću samo na socijalu. Mi smo ti koji želimo poticati rad. I to sam naš nazivnik stranke i koalicije govori. A imamo i primjer i za premijera. Hvala. Hvala. Replika, gospodin Mrsić. Pa vrlo lagano je, dakle, biti socijalan u gradu Zagrebu koji ima na raspolaganju 6,5 milijardi proračuna, gdje gradonačelnik ima pravo da raspolaže sa 120 milijuna kuna onako kako on misli. Prema tome, to je lako biti socijalan. Ali pogledajmo malo iza sebe, pogledajmo Slavoniju, pogledajmo Liku, pogledajmo, dakle, druga područja koja nisu tako razvijena i u njih treba ulagati i u njih treba država ulagati i sredstva. Prema tome, a što se tiče obitelji, obitelj je temelj, ali da bi obitelj funkcionirala, mora imati sigurno radno mjesto. Hvala. I cijele servise oko nje. Odgovor na repliku. Ja vam opet postavljam pitanje jednako kao što sam vam postavila prije 10 minuta. Kojim ste vi ministarstvom raspolagali? I imali ste priliku za raspolagati sa puno većim novcem nego što je to od grada Zagreba? Hvala. Gospođa Ciglar, mogu se sljedeća. Vi ste replicirali. Ja mislim da obitelj u ovom društvu nije u temelju, u središtu, nije u temelju, da ono cijela medijski prostor, a opća percepcija javnosti zapravo ne doživljava obitelj kao temelj, već više tu djecu doživljava kao teret, na način da zapravo za djecu morate, evo, iz konkretnih primjera iz života, ono, ako imate više od dvoje, troje djece, vi zapravo za njih morate osigurati praktički sve egzistencijalne uvjete, za njih morate osigurati školovanje koje nije svugdje jednako na cijelom prostoru Hrvatske, a i percepcija da je obitelj s većim brojem djece čudna obitelj, i taj obitelj kroz medijski prostor treba mijenjati percepciju obitelji, posebno obitelji s većim brojem djece. Hvala. Gospodine Matiću, vi se javili za repliku. Da, dakle, pričate o raspolaganju zagrebačkim novcem. Dakle, već smo ustanovili da je to naš novac, ne Bandićev novac. On ne dela sa svojim novcem, on dela sa našim novcem. Ali evo, sad još jedan podatak o novcu. Zagrebački proračun je 8 milijardi kuna, a proračun je zadužen, to je Zagreb je zadužen za 16 milijardi. Tako da novca očito ima za zaduživanje. Tako da mene sad zanima tko će to vratiti, valjda vaša djeca, pa onda idemo sad, stvorite više djece, pa će onda oni vraćati taj dug. Eto, hvala. Odgovor na repliku. Mogu? A s čijim novcem bi trebali raspolagati? Raspolaže gradska skupština i gradonačelnik. Znači, ljudi koji su izabrali naši građani. Naši građani su izabrali te ljude. I ponovno ćemo vidjeti u 2017. godini jesu dobro izabrali. Hvala. 2017. na lokalnim izborima, da vam pojasnim. Okay. Puno hvala. Dakle, malo demokraciju tumačite vrlo čudno. Mesiču, molim vas. Vrlo čudno tumačite, kolegice, demokraciju. Molim vas da se suzdržimo od upadanja riječi drugima. Dakle, imam sad slučaj da se nadovezuje drugo pitanje za redom za gospođu Bojas Ćelan. Vašu mjeru majke odgojiteljica za žene s četvero i više djece mnogi su prozvali populističkom i da zapravo time kupujete glasove birača. Smatrate li da je to doista tako i jeste li istražili koliko bi se obitelji kvalificiralo zapravo za takvu mjeru i koliko bi prema tim podacima bila izdavanja za takvu mjeru? Uvijek se govori populistički. Predsjednik stranke, gospodin Milan Bandić, je svih 4 godine uvijek u kampanji. Znači, uvijek donosi odluke koje su potrebne građanima grada Zagreba, kako bi bilo što bolje građanima grada Zagreba. Prosječna plaća, ispravila bi, nije 4, nego 3 djece i više.
Prosječna plaća za majku i odgajateljicu bila bi 5760 kuna kao prosječna plaća Republike Hrvatske. 20.000 majki ulazi u to područje, znači u gradu Zagrebu. Za ovu godinu će se osigurati 10 milijuna kuna kroz rebalans proračuna, jer moram napomenuti da se povećao prihod gradu Zagrebu i iz tog dijela će se napraviti rebalans i dati majkama odgajateljicama. I za sljedeću godinu se planira odvojiti 40 milijuna kuna za istu tu svrhu. Hvala. Za repliku se prva javila gospođa Ciglar. Eto, ja ko žena s troje djece, do sada ću ponovila više puta, ali ko kćer žene koja je imala četvero djece, ne bih htjela da me zatvorite doma. 15 godina, gospodine govori da pojasnimo, 15 godina to je ono period, znači koliko dugo bi majka dobivala do navršene 15. godine života djeteta, koliko bi dobivala tu polovicu plaću, odnosno tu plaću, cijelu plaću, jel da? Cijelu prosječnu plaću. Dakle, ja ne bih htjela da me zatvorite doma, htjela bi, mislim da temelj obitelji počiva na zaposlenosti oba roditelja. Hvala. Odgovor na repliku. Kao prije svega, svaka žena će moći izabrati hoće li koristiti taj program ili ne. Hvala. Gospodine Matić, vi ste sljedeći. Da, meni sam nije onaj početak bio jasno, zato sam i zapravo digao ruku. Uvijek se govori populistički, misle se na Bandića u tom smislu. Ne znam kako izvuče, ali ne ozbiljno, to morate objasniti. Ali rekli ste da će se povećati prihod iz Zagreba. Ja opet kažem, povećao se, super. Znači, veći porezi, super. To se mora preslikati na Hrvatsku. Međutim, rekao sam, Zagreb ima prihod od 8 milijardi, evo sad recite koliko je veći sada, to me zanima. I što je sa onih 16 milijardi koji je Zagreb dužan? Znači, hoćemo to sad zaboraviti ili će to njih vaša djeca vraćati? Hvala. Želite odgovor na repliku? Hvala. Rekla sam već prije da se povećao prihod za 100 milijuna kuna. A, dug. Dobro. Dug. A dug samo još. 16 milijardi, duplo veći od prihoda. Imamo 20 sekundi. Puno hvala. Ko će? Puno hvala. Ti ili ja? Puno hvala. Izmjena je gotova za sada. Hvala vam. Gospodine Bilar, vi ste sljedeći javili. Pa mislim da je važno napomenuti da Hrvatska nije samo Zagreb i da bi tu mjeru trebalo provesti u čitavoj Hrvatskoj, ali jedna stvar koju nitko nije spomenuo ovdje je opet vrijeme. Pardon. Malo je brže bilo, tako? Da, na pola je bilo, da. Mislim, mi predlažemo jednu mjeru. Danas postoje poslodavci koji žele sufinancirati, odnosno nagraditi roditelje koji imaju troje ili više djece, a kod njih su zaposleni. Nažalost, država još uzima porez na to. Ono što mi želimo je da se država odrekne tih sredstava jer i onako nema pravo na njih. Hvala. Želite odgovor na repliku ili? Ne, dobro. Gospodine Mrsiću, vi ste se sljedeći javili. Da, dakle, 100 milijuna kuna se moglo upotrebiti za nove vrtiće, moglo se upotrebiti da se, evo, na Trnju tamo pored fontana konačno izgradi vodovod, da ljudi imaju tekuću vodu u svojim kućama. Ali ne bih o tome, ja bih o tome da ovdje žene stavljamo u jednu kućicu da je, dakle, žena treba roditi, rađati, stati doma i služiti muškarcu. Mislim da ja kao muškarac ne bih želio da mi žena bude takva. I nakon 15 godina nema šansi da izađete na tržište rada i da vas zaposle na tržištu rada. I to je nešto što je nedopustivo. Danas je problem da žene uopće žele otići na drugo dijete, a ne na treće dijete. I ovo je politika koja će se provesti u Zagrebu da bi potaknulo da žene odu i na drugo i na treće dijete. Ali nažalost, gospoda jučer nije izglasala to, čak nije izglasala ni dnevni red i pokupili su se i otišli. I oni pričaju nama o pronatalitetnoj politici. Hvala.
Ponovno bih iskoristio svoje pravo na potpitanjem. Dakle, rekli ste kolika bi ta mjera iznosila za grad Zagreb, no nisam siguran da sam čuo koliko bi ta mjera iznosila za cijelu Republiku Hrvatsku. Jeste li provjerili za Republiku Hrvatsku koliko bi obitelji ušlo u tu mjeru? Pa nismo još donijeli za Republiku Hrvatsku, ali to će se vrlo brzo. Tu imamo ekonomske stručnjake u koaliciji za premijera. A za grad Zagreb će za ovu godinu iznositi 10 milijuna kuna. U redu, hvala vam. Hvala. Sljedeće pitanje za gospodina Matića. Dakle, iako u svom programu imate socijalnu politiku koja se bavi, dakle, pravima invalida, deložacijama, što je sve pohvalno od vas, nemate demografsku politiku u užem smislu, dakle, kao što smo već i ustanovili više puta, bavljenje, dakle, porodiljnim naknadama, rastom fertiliteta u Republici Hrvatskoj. Ne odajete li time ipak dojam da niste shvatili da treba uz ekonomiju nadopuniti vaš program politički i sa demografskom politikom, i jeste li možda pričali sa mladima što bi njih potaknulo na veću obitelj? Da, dakle, pričali smo sa mladima, a i u vašim informacijama tamo kad ste nas pozivali na ovaj događaj ste rekli da su mladi motivirani da imaju djecu. Dakle, rekli ste da bi oni htjeli imati, to jest napisali ste oko 2,8, jel tako, djece u prosjeku, jedna obitelj. Dakle, zaključak iz toga je da su mladi već motivirani da imaju djecu. A vi sad mene pitate kako da ja povećam motiviranost. Međutim, mladi, iako žele imati 2,8 djece, oni u prosjeku imaju 0,8, jel tako? To ste isto vi spomenuli. Dakle, umjesto da radimo na razlici između onoga što oni žele i onoga što oni imaju, vi mene pitate kako da još dodatno motiviram. Dakle, sa 2,8 da probam skočiti na 3,5. Međutim, mi želimo omogućiti da mladi uopće imaju djecu. Dakle, više od dvoje. Rekli ste da ste motivirani, sad kako to omogućiti? Evo, ovako ide proces. Nezaposlen čovjek nema posao, nema sigurnost. Čovjek koji nema sigurnost neće se upuštati u odnose tako da ima djecu. Nakon toga, eto, imamo rezultat, niska natalitetna politika. Eto, motivirani jesu, nemaju uvjete. Kada riješite uvjete da imaju djecu, onda ćemo još pričati o tome kako da ih dodatno motiviramo iznad 2,8. Hvala. Sad ću iskoristiti svoje potpitanje, možda sam se ja krivo izrazio, moguće. Istina, mi smo rekli da su mladi motivirani, no isto tako da to ne čine zbog gospodarskih uvjeta. Jeste li pričali s mladima, koji su to točno uvjeti kojima biste im ostvarili da doista i mogu imati toliko djece? Sigurnost. To sam rekao. Dakle, nesiguran čovjek neće imati obitelj, neće imati djecu. Tko od vas, evo, sada želi imati troje djece, ali da zna da tom djetetu neće moći omogućiti hranu, stan, možda i obrazovanje. Hrana je trenutno, evo, konkretna mjera. Porez na hranu je 25%. Smanjimo porez na hranu, smanjimo porez na dječje potrepštine, općenito smanjimo fiskalni pritisak na ljude. Gospodine Mrsiću, vi ste se prvi javili za repliku. Da, dakle, kad govorimo o pronatalitetnoj politici, ono što će ohrabriti ljude da imaju više djece, dakle da imaju siguran ugovor na neodređeno vrijeme, dakle trebamo destimulirati ugovore na određeno vrijeme, a stimulirati ugovore na neodređeno vrijeme, omogućiti da dobijete jeftini stan, omogućiti da dobijete odmah vrtić, da imate mogućnost školovanja djece. Dakle, to su, dakle, parametri koji će ljudima omogućiti da se odluče za više djece. Sve druge mjere, 1000 kuna ovamo, 15 godina, dakle, majka odgojiteljica, neće dobiti. Moj kolega, upravo zato sam tu i došao, upravo zato smo se mi i moje kolege skupili u novu organizaciju, zato što već 20 godina niste to napravili što ste sada nabrojali. Dakle, imali ste priliku, niste to napravili, a sve ove statistike koje ste vi u prilogu rekli, to je sve posljedica te loše politike, te jedne vlade koja je bila, evo, već 25 godina, dakle, ista politika, nabrojali ste mjere, niste ih proveli, dajte priliku novim ljudima. Ako je tako jednostavno.
Hvala. Gospođa Ciglar se javila bila. Evo, pitanje samo za kolegu. Da li mislite, ako osigurate neki oblik dječjeg samo doplatka... Samo malo znači, ako osigurate neki oblik dječjeg, odnosno ne konkretno neki, nego ako osigurate dječji doplatak svakom djetetu u Hrvatskoj, do završenog srednjoškolskog obrazovanja, ako subvencionirate, znači, kredite, ako diferencirano oporezujete obitelji ovisno o broju djece, pa zapravo time dobivate nekakav sustav kontinuiranih primanja, čak i oni koji će vam pokriti nekakve osnovne troškove i onda kad ste, recimo, nezaposleni iz nekog uvjeta, ne bi li to bio iz nekog razloga, ne bi li to bilo zapravo Hvala. Način na da se odlučite na djecu? Kolega, vi živite u Zagrebu. Prvo gospodin Matić ima odgovor na repliku, pardon. Da, dakle, definitivno, ne znam šta, slažem se s vama i da, to je odgovor. Dakle, definitivno ove mjere koje ste naveli, ali opet kažem, to nije srž problema, treba rješavati uvijek od korijena prema krošnji. Dobro, evo je prvi konsenzus i prvi korak. Trenutna vlast, to je trenutna struktura politička na sceni definitivno neće. Imali su prilike 25 godina. Hvala, gospođo Bujas Čelan. Kolega, vi živite u Zagrebu, pitanje. To je retoričko ili? Ne, ozbiljno. Da, već sam rekao, zato pitam. Dobro. Onda se vi ne morate brinuti, ali će naša djeca ima to sve. Naša djeca u Zagrebu imaju vrtiće za 150 kuna. Naša djeca imaju tople obroke, imaju besplatne udžbenike, imaju besplatno školovanje, subvencionirani prijevoz. Znači, mi te mjere već imamo. I mi te mjere ćemo provesti na Republiku Hrvatsku. Tako da se ne morate brinuti u tom slučaju. A kako? Evo, kolegica rekla da evo sve imamo, evo živite u snovima ljudi, ne znam jel nam šta treba. Međutim, evo ovako, ostavit ćete mi broj telefona poslije, na prvu deložaciju u Zagrebu, na prvu Dobro, u redu. Ne. Ok, može e-mail. A ne, evo, opet iskreno sve to smiješno, nemamo sve. Ići ćete prvom prilikom sa mnom na deložaciju, vidjet ćete što ti mladi ljudi imaju. A ovo što ste rekli, imamo vrtić, imamo tople obroke, nije istina, poznajem ljude, mogu vam dati njihov kontakt, evo, pitajte ih sami. Eto, hvala vam. Pitanje za gospodina Bilavera. Dok su, dakle, Narodna koalicija i Stranka rada 365, odnosno koalicija za premijera, demografsku i pronatalitetnu politiku svrstali pod socijalnu politiku, vaš program kaže da se demografski razvitak ne temelji na socijalnoj, nego na gospodarskoj i regionalno razvojnoj politici, postupanju i modelima. Možete li, molim vas, pojasniti koje su razlike između ta dva pristupa? Pa nažalost, ni jedna vlada do sada, tu se i ja na neki način moram ispričati u ime HDZ-a, nije donijela jednu strategiju obiteljske politike. Sve ovo o čemu mi govorimo su mjere obiteljske politike i one će svakako doprinijeti. Međutim, imamo primjer Francuske koja ima možda najgore mjere demografske, odnosno obiteljske politike, a ima najveći fertilitet. Ono što želimo naglasiti za povećanje nataliteta je nužan gospodarski oporavak, je nužan rast BDP-a, je nužan stalan posao, siguran posao, kvalitetno rješavanje stambenog pitanja i onda će se mlade obitelji, onda će se mladi odlučiti na zasnivanje obitelji, onda će se oni odlučiti i na imanje više djece i onda će natalitet biti veći. Hvala. Gospođa Ciglar se javila za repliku. Pa eto, ja osobno mislim, a i u Mostu smo tog stava, da zapravo demografska pitanja i demografska politika treba ići na najvišu razinu u državi. To praktički ono u rangu ustavnog zakona, da treba oformiti i ministarstvo koje će se baviti prvenstveno, znači, demografskim pitanjima i razvojem demografskih modela. Ako već ne ministarstvo, onda neka to bude nekakav ured pri vladi koji će se baviti isključivo tim pitanjima, jer to je jedna od temeljnih hrvatskih problema. A Francuska vodi eksplicitnu pronatalitetnu politiku i ona je jedna od prvih država u Europi čije mjere su pokazale rezultate. Odgovor na repliku. Ono što smo naveli i Stranka u svom programu i Mladež u svom programu za mlade je sigurno stavila uz gospodarski oporavak najveći naglasak upravo na demografsku politiku i tu su čitavi niz mjera, da se sada opet ne ponavljam, ali ono što ćemo napraviti kada dođemo u poziciju za obnašanje vlasti je donošenje čitave jedne strategije obiteljske politike. To je prvi i osnovni korak, a onda idu mjere koje smo već naveli i rezultat će sigurno biti tu. Hvala. Gospodin Mrsić se prvi javio za repliku. Pa to će biti jedna u nizu strategija, da će to biti jedna šesta ili sedma strategija u nizu i jasno je da strategije neće stvari pokrenuti dalje.
Ono što mi nismo postigli u Hrvatskoj je konsenzus nacionalni oko demografske politike, dakle da ne bude vezana uz ova predizborna vremena, da ne bude vezana uz određene stranke i da se vrlo jasno, bez obzira ko je na vlasti, provodi ta nacionalna demografska politika. Svaka stranka napravi svoje, na kraju ne ispadne ništa. Hvala. Ja ponavljam, znači strategija obiteljske politike od 25 godina nije donijeta i to je greška svih vlada koje su bile do sada. Nažalost, za vrijeme vaše kukuriku vlade svjedoci smo da je iselilo iz Hrvatske preko 100.000 mladih osoba. Po nekim podacima samo u Njemačku u 2013. ih je iselilo oko 90 i nešto tisuća. Prema tome smatram da trebamo napraviti konsenzus, ali treba i priznati grijehe iz prošlosti. I vaše i naše, i krenuti dalje naprijed. Hvala. Gospodine Matiću, replika. Da, dakle, mi smo se ovdje okupili oko problema, ali tako? Znači, niste nas zvali zato da pričamo u prazno, nego ste detektirali problem. Do sada, mislim, to može ići na račun obje vlade, ja ih nazivam jednom vladom, HDZ i SDP-a, do sada je selo 200.000 mladih iz zemlje. I sad, mene zanima gdje su bile te strategije do sada. I opet ponavljam, inteligencija koja je stvorila ovaj problem ne može taj isti problem riješiti. To moraju napraviti novi ljudi. Hvala vam. Želite odgovor na repliku? Mislim, dosta toga što ste rekli je malo konfuzno, tako da ja ne znam što bi vam točno odgovorio na to. Smatram da ono što mi imamo, to je dobar program, ali ono što je najvažnije, imamo kvalitetne ljude koji će taj program provesti. A to je možda i najvažnije u ovom trenutku. A mislim, ako pogledate, ako vidite liste koje su trenutno u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, da imamo kvalitetne ljude i stručnjake koji će raditi na tome. I ono što je važno za napomenuti, a to je da u sve to treba uključiti struku. Ovdje je isto profesor koji se bavi demografijom i napokon početi slušati više struku. Hvala. Pitanje za gospodina Mrsića. U svom programu za natalitetnu politiku navodite konkretno dvije mjere. Delimitiranje iznosa ste već spomenuli. Druga mjera je, kažete da ćete uvrstiti i dopust namijenjen prilagodbi djeteta na boravak u predškolskoj ustanovi, odnosno prilagodbi djeteta prilikom polaska u prvi razred osnovne škole. Možete li pojasniti kako će to točno ozbiljnije doprinijeti demografskoj obnovi i pronatalitetnim ciljevima? Dakle, to treba gledati u sklopu cijelog programa. Dakle, to je jedna od mjera koju treba vezati uz cijeli program koji ima za cilj da u Hrvatskoj se rađa više djece. Opet napominjem da je važno napomenuti da žena tijekom svog porodiljnog dopusta zbog toga ne nazaduje niti stručno, niti da nazaduje u prihodima, niti da nazaduje u mirovini. Činjenica je... Imate još minutu. Dakle, imate minutu, krivo se vrti. Dakle, činjenica je da žene imaju u Hrvatskoj 16% manju plaću nego muškarci. Činjenica je da se gubi otprilike 5 ili 6 godina da ste izvan procesa rada za vrijeme, dakle, rodinog i porodinog dopusta. Stoga smo mi sa ovim mjerama željeli taj period izjednačiti sa muškarcima i promovirati da muškarci mogu uzimati porodiljni dopust, što nije činjenica u Hrvatskoj. Stoga su ta dva prijedloga zakona već u praksi i bile su u Saboru. Ja se nadam da ćemo imati priliku donijeti, siguran sam da hoćemo. Ali kažem, pronatalitetnu politiku ne treba gledati izolirano sa pojedinim mjerama, nego opet napominjem, vezano je i uz sigurno radno mjesto i ugovore na neodređeno vrijeme, sigurnost da kad se vratite sa porodiljnog dopusta da vas dočeka radno mjesto. I to je jedan od razloga zašto žene ne idu na drugo dijete. Mi u našim mjerama vrlo jasno smo pokazali kako to treba napraviti. Hvala vam. Na ovo pitanje nije bilo replika, pa ćemo ići na sljedeće. Sljedeće pitanje za kandidate i HDZ-a i MOST-a. Sada dogovorit ćete se ko želi prvi. Predložili ste jedni drugi mjere slične onoj, možda dame prve, predložili ste mjere slične stranki gospodina Bandića.
Zašto mislite da su vaše kvalitetnije? Također trebalo bi imati na umu da se o ovoj mjeri govorilo još 1996. u vladi gospodina Mateše. Dakle, dobro, konkretno pitanje na koju mjeru mislite kada ste napisali da je ta mjera predložena još u vladi gospodina Mateše, to je prvo pitanje. Na cjelokupni paket mjera ili? Misli se ovdje na naknade. Na roditeljske naknade. Pa ovako, stvarno mislim da u tom periodu od 6. mjeseca pa do navršene godine dana djetetova života roditelj je dalje jako potreban tom najmanjem djetetu. Majka prvenstveno, ali naravno i otac se može uključiti. Ali ta naknada koju vi dobivate u maksimalnom iznosu od 2660 kuna vam zapravo ne pokriva troškove života, osobito ako imate veći broj djece. I nužno treba taj dio roditeljskih naknada, mi smo predložili koji bi to iznos bio, znači iznos pune naknade za bolovanje, za početak, a kasnije znači delimitiranje, opet do nekakvih 15, 16, 17 tisuća moramo uglaviti, ali znači vi morate osigurati ljudima da budu uz djecu onda kad njime to najpotrebnije. Bilo da je to puno radno vrijeme, odnosno da ste cijelo vrijeme kod kuće ili da ste kod kuće na pola radnog vremena radite, a pola radnog vremena ste doma, ono što je donijeto sa promjenama u prošloj vlasti. Znači vi morate omogućiti osnovnu egzistenciju roditeljima u onom periodu kada je to djetetu najbitnije. A mislim, na kraju, svi znate propagandu ovoga UNICEF-a, najvažnije su prve tri. Mi smo daleko od tih prvih tri, ali barem u tih godinu dana bilo bi lijepo da jedan od roditelja, neovisno nakon pola godine života, može to i tata biti doma, netko doma. Hvala vam, gospodine Bilaver. Novaca. Mislim da je kada je gospodin Mateša to donio, ja sam imao 10 godina, tako da ne mogu biti toliko odgovoran za to. Ono što želim poručiti ovdje je da će naknada, porodiljna naknada jednokratno biti povećana na 7.500 kuna, ali smatram da je daleko važnija mjera puna godina dana porodiljnog dopusta sa punom plaćom. U svom okruženju, inače, imam osobe koje su iskoristile bile 6 mjeseci, nakon toga su došle u problem jer nisu mogle plaćati kredit, nisu mogle plaćati režije koje su od prije, znači kredit koji je od prije tu. Hvala. Mislim da je to puno važnije. Hvala. Replika, gospodin Mrsić. Pa, dakle, u svim ovim obećanjima dajte recite koliko to košta državu, proračun. To je pitanje. Dakle, lako je obećavati, nije to problem obećati, može se obećati što god hoćete, ali je pitanje koliko to košta i da li mi imamo prostora u proračunu da ta sredstva nađemo i isfinanciramo. Napominjem da naš proračun od 127 milijardi u Hrvatskoj je u 2/3 već zadan sa plaćama, mirovinama i svim ostalim. Ne možemo se zaduživati, pa ne daju nam zaduženje, ne daju nam novce. Otkud ćete to na? Hvala gospodine Mrsiću. Odgovor na repliku. Evo. Gospodin Bilaver. Vam vrlo jednostavno. Za mene Hrvatska bez Hrvata nema smisla. Možemo mi govoriti, možemo mi graditi mostove, možemo graditi zgrade i dvorane, ali ako Hrvata nema, onda sve to nema smisla. Cijena koju ćemo platiti je ulaganje. I smatram, a i svi koji se bave proračunskom politikom znaju da postoji novac u proračunu koji se može vrlo jednostavno preraspodijeliti i dati za ono što je najpotrebnije, a to su u ovom trenutku djeca. Hvala. Replika, gospodin Matić. Dakle, kad pričamo o proračunu i načinu pribavljanja novčanih sredstava, sam bih htio reći da se proračun puni ili preko poreza, dakle preko prihoda, a onaj dio koji se ne može, onaj dio rashoda koji se ne može namiriti prihodima, ide u zaduživanje. Dakle, svaki put kad vi kažete da nešto treba, opet se moramo zadužiti. Dakle, jedini izlaz je beskonačno zaduživanje koje već gledamo 25 godina. Hvala, odgovor na repliku, gospodin Bilaver. Pa evo, ova vlada koja je još uvijek sada do duše tehnička je po prvi puta u zadnjih 20 godina smanjila javni dug. Time se možemo pohvaliti, ovo što kaže kolega nije točno. I opet ponavljam, izdvajanje za djecu, za obiteljsku politiku i ulaganje u budućnost. Hvala. Gospodin Cigle, replike su bile za vrijeme govora gospodina Bilavera, pa hvala vam. Gospođo Ciglar, pitanje za vas. Nedavno su čelnici Mosta upitani, s obzirom da ste vi, znači Most nezavisnih lista, imate vrlo i
i raznoliko i biračko tijelo, ali i raznoliko članstvo. I vjerujem da mnogi koji vam razmišljaju, dakle, vas žele znati na odgovor na ovo pitanje. Dakle, čelnici MOST-a su upitani o pobačaju, izjavili kako u trenutnoj gospodarskoj situaciji ne mogu vjerovati da se potencira tako svjetonazorsko pitanje. Možete li pojasniti što bi značilo da je to isključivo svjetonazorsko pitanje? Gledajte, u MOST-u zapravo MOST funkcionira na način da vam o osnovnim etičkim pitanjima i moralnim pitanjima ne postavljamo granice. Odnosno, prizivamo se zapravo na savjest svake osobe. Ja ne mogu govoriti o pobačaju u ime čitavog MOST-a. Ja mogu govoriti o stavovima pojedinaca, mogu govoriti o svojem stavu. Ono što je moje osobno mišljenje da pobačaj zapravo ne smijete zabraniti, jer onda tu otvarate mogućnost pobačajima na crno. A to je onda izuzetno veliki zdravstveni problem. Mislim da je bitnije ženama koje se nađu u takvoj situaciji pružiti apsolutno svu moguću psihološku, pravnu, stručnu i bilo kakvu drugu pomoć, uputiti ih na koje su druge mogućnosti u odnosu na sam pobačaj. Jer recimo u Hrvatskoj imate veliki problem s posvojenjem djece. Jako puno roditelja koji ne mogu imati djecu čekaju godinama na to da usvoje dijete. Treba mi možda energiju usmjeriti u nekom drugom smjeru. Hvala. Gospodin Matić se prvi javio za repliku. Da, dakle, pitanje pobačaja je ona zadnja vatrogasna mjera kojima oni vas žele potaknuti na natalitet ili ne natalitet. Dakle, mene zanima koja majka bi htjela pobaciti svoje dijete, a da to nije primorana učiniti. Dakle, pitanje je zašto pobaciti dijete ili ne pobaciti, a ne treba li to zakonski ograničiti. Mislim da, evo, Norveška je primjer zemlje koja to uopće zakonski ne ograničava, a tamo je stopa, dakle, pobačaja minimalna, dakle, koda ne postoji. Hvala. Gospodin Mrsić. Pa to je pravo žene i to je neotuđivo pravo žene koje ne može niko oduzeti. Ne može oduzeti niti politika, niti vlast, niti bilo ko. Dakle, to je pravo koje ima žena da odluči o svom tijelu. I tu je točka i nema iza toga više ništa. Hvala. Replika Buja Sčela. Evo, moram se ipak tu složiti sa gospodinom Mršićem. Mislim da smo u 21. stoljeću i da svaka žena treba odlučiti hoće li roditi dijete ili ne. Hvala. Odgovor na repliku. Evo, ja ono, konkretno sad opet iz svojeg mišljenja. Nakon trudnoća i nakon toga kad spoznate da je zapravo svako dijete jedinstveno još iz trbuha i kad shvatite da svako ima svoj karakter, ja sam dubokog i čvrstog uvjerenja da život počinje začećem. I ja u tom slučaju postoje, znači, uvjeti. Hvala. Hvala lijepo. Može vrijeme iz početka. 20 sekundi. Jedna žena ima pravo na svoje tijelo, ali i to dijete ima pravo na život. Postoji mogućnost usvojenja, pomognimo ženi. Ako se, znači, ako je problem u incestu, u silovanju i ne znam kojim drugim okolnostima, zašto ta žena ne želi to dijete, pomozite joj da ipak dijete donese na svijet i da onda zapravo to dijete živi i usreći neku drugu obitelj. Hvala. Dobro, to pitanje smo, dakle, ispucali smo sve replike. Sljedeće pitanje je za gospodina Bilavera. U svom programu navodite da vjerujete u osobnu slobodu, odgovornost i neovisnost svakog čovjeka, zbog čega ćete štititi dignitet ljudskog bića od začetka života. Podrazumijevate li pod zaštitom života poboljšanjem socijalnih, gospodarskih uvjeta, zdravstvenih i psiholoških okvira ili planirate nešto legislativno zahvat u zakonodavstvu? Pa, Hrvatska demokratska zajednica je stranka koja ima svoj program i koja ima svoj svjetonazor, on je demokršćanski, narodnjački. Za mene osobno i za Hrvatsku demokratsku zajednicu život počinje sa začećem i treba napraviti sve da bi se taj život i sačuvao i dostojanstvo te nerođene, tog nerođenog bića. Ono za što se zalažemo je zakonska regulativa koja će pružiti svu psihološku, svu ekonomsku, svu socijalnu pomoć onima koji, nažalost, se nađu u situaciji i pokušavaju, odnosno odluče se na pobačaj. Treba napraviti sve da bi se tim ljudima pomoglo i ocu i majci, da bi se na neki način to spriječilo, jer
svako biće je dobrodošlo na ovaj svijet i svako biće jedinstveno, unikatno i treba napraviti sve da bi se sačuvalo. Replika, gospodin Matić. Da, mislim da kad sam govorio o abortusu da nisam bio dovoljno jasan. Dakle, kad se postavlja pitanje hoće li netko pobaciti dijete ili ne, ne govorimo o tome, to jest ja ne govorim o tome na pravo na život ili pravo o kojem gospodin iz SDP-a priča, pravo žene. Dakle, mi se trebamo vratiti u malom koraku nazad, dakle u korijen problema. Zašto netko želi pobaciti dijete je ključno pitanje. Znači, zato što je nezaposlen, zato što nema novaca, zato što svom djetetu neće moći pružiti zdravstvenu zaštitu, obrazovni sustav i tako dalje. Gospodine Mrsiću. Pa, dakle, u HDZ-u neće jasno da se odrede što hoće i što bi napravili. Vjerojatno ćemo to vidjeti jednog dana kada to kažu. Dakle, svaka zabrana pobačaja dovodi u opasnost život žene, imat ćemo kriminalne pobačaje, imat ćemo odlazak naših žena u neke druge zemlje, što je se pokazalo da je loše za ženu, bit će i smrtnih slučajeva, dakle zabrana nije nešto što će donijeti dobrobit, ali ono što moramo napraviti da se ne dođe u tu situaciju, da se uopće razmišlja o tome da se... Hvala, odgovor na repliku. Mislim da sam bio vrlo jasan koje stavove i koji svjetonazor zastupamo i mislim da sam bio vrlo jasan što želimo napraviti. A to je, ponavljam, napraviti sve preduvjete da bi se sačuvao svaki život, da bi se pružila svaka pravna, financijska, psihološka, edukacijska pomoć osobi koja se odlučuje na pobačaj i da se napravi sve da do toga ne dođe. Hvala. Dakle, iskoristio bih sad pravo na svoje pitanje. Dakle, to znači da nećete zahvaćati u zakonodavstvo koje regulira pobačaj? Pa, nažalost, zakon koji je trenutno važeći je iz 1978. Tako da bi ga svakako trebalo malo updateati, što bi se reklo po hrvatski. U redu, hvala. Sljedeće, zahvaljujući vrlo sadržajnoj raspravi, sljedeće pitanje smo već odgovorili više puta, pa mislim da nema smisla da ga pitam iz početka, jer ćemo samo gubiti vrijeme bez veze. Tako da bih vam sada svima postavio jedno pitanje i mislim da bi bilo najbolje da ovaj odgovor bude po 30 sekundi, dakle, kako inače je replika. Dakle, osnova svakog zrelog planiranja jest postavljanje mjerljivih ciljeva. U vašem programu čuli smo svakog od vas mnogo mjera, no je li itko od vas postavio konkretne mjerljive ciljeve po kojima bismo mi kao birači mogli znati jeste li postigli željeni cilj ili niste? Mislim da hoćemo li krenuti redosljedom od lijevo naprema desno gospodina Matića. Može. Dakle, mjerljivi ciljevi kod nas se ne mjere u brojkama, nego u zadovoljstvu ljudi. Dakle, baratamo sa brojkama nezaposlenih, blokiranih, ovršenih. Eto, neka nam to bude konkretna mjera. Kada se to riješi, onda sam siguran da će natalitet krenuti u boljem smjeru, demografska politika će procesiti. Hvala. Pa evo, ove mjere koje MOST ima u svojem izbornom programu su zapravo samo dio te nekakve šire strategije i obiteljske politike koje MOST obvezao se u programu donijeti tamo do sredine 2017. godine, ako ćemo imati naravno za to priliku. Ako nećemo, onda ćemo predlagati onima koji će imati tu priliku. Konkretne mjere u brojke vam ne mogu dati, odnosno ne postoje. Imamo nekoliko ciljeva primarnih. To je zaustaviti iseljavanje, osigurati stambeno zbrinjavanje, osigurati roditeljima konstantna primarja i sigurno zaposlenje, promjenu percepcije obitelji i jednake životne šanse za sve. Hvala. U programu SDP-a su vrlo jasno pokazane mjerljive brojke, dakle 1.700.000 zaposlenih, dakle 66% zaposlenost u Hrvatskoj, smanjenje nezaposlenosti na europski prosjek od 10%, smanjenje nezaposlenosti mladih u dobi između 15 i 24 godine ispod 20%, povećanje mirovina od 10% i omogućavanje da se u Hrvatskoj može lakše zaposliti i da imamo što manje ugovora na neodređeno vrijeme. Hvala. Na određeno vrijeme, pardon. Hvala. To uvijek miješam. Hvala. Molim publiku za mir, još malo imamo. Mi se možemo pohvaliti da mi već te mjere imamo i da su sa rezultatom, znači udžbenici, školovanje, vrtići, da je sve u mogućnosti građana i sa minimalnom naknadom,
djeca naša mogu ići na zimovanje, ljetovanje, socijalno ugrožene. Tako da to su provjerene mjere koje ćemo provoditi na državnoj razini. Pa imamo konkretan i mjerljiv program. Ono što želimo u 4 godine postići, to je stopa zaposlenosti sa 60 na 68%. Ono što želimo također je 20.000 zaposlenih u start-upu. Također želimo 22.000 socijalnih stipendija za studente, 15.000 stipendija za STEM područja i, što je najvažnije, siguran posao za mlade. A nakon 4 godine vidimo se, ja vjerujem da ćemo se moći pohvaliti svi zajedno na dobro svih nas da smo uspjeli u tome. Hvala. A vi svi nakon 4 godine barem jedno ili do 2 djece. Hvala. Ovime zaključujemo političko sučeljavanje. Hvala još jednom svim sudionicima što su pristali doći. Sada ćemo preći na pitanja iz publike. Dakle, dignete ruku, molim vas do kraja kažem upute. Dignete ruku, odabrat ćemo nekoga, neko djevojaka će doći do vas, daće vam mikrofon. Molim vas da pitanja budu koncizna, dakle da ne budu retorička pitanja i da su vezana tematski uz naše sučeljavanje danas. Ako bude suprotno, oduzet će vam se riječ. Hvala lijepo. Prostite, ja sam... Izvolite. I molim vas da se uvijek predstavite prije što postavite pitanje. Kao vjerojatno po godinama, kao najstarije teti u ovoj sobi. Ja sam Ljubica Matijević-Vrsaljko, odvjetnica sam, bila sam prva hrvatska pravobraniteljica za djecu. Predavač sam na obiteljskog prava i tu su mnogi moji studenti sa vježba sa obiteljskog koji su me danas i pozvali na ovaj skup. I trenutno radim u Ministarstvu socijalne politike i mladih kao koordinator radne skupine za izmjenu obiteljskog zakona. Ja se ispričavam, ali imamo jako malo vremena. Da, sam. Evo, to je predstavila. Moje pitanje je, nekako mi se čini da je najpoštenije da generacijski napadnem, uvjetno rečeno gospodina Mrsića da ga nešto pitam. Očekivano. Naravno. Jer uvijek moraš tražiti partnera ravnog sebi, nikako ne ovaj, ovo drugo. Je. Možemo da su ove kolege pored mene uvreda za ove kolege. Dakle, gledajte, ja mlade volim i nikako ne bih željela. Vaše sam izlaganje povrem, mislim, vi ste meni jako simpatični. Stvarno nemamo toliko vremena, molim vas. Ali sam, pitanje glasi. Evo glasi, ja sam čitala vaš plan 21, stranica 29 iz 2011. godine piše dobre kreditne politike, stambeno zbrinjavanje, dobre politike stipendija. Zanima me šta je od toga, nisam uočila protiv 4 godine da je se nešto po tome dogodilo. I dalje pitanje glasi, a sad malo ono profesorski. Prema strategiji razvoja sustava socijalne skrbi od 2011. koja je donijela prethodna HDZ-ova vlada do 2016. Pitanje je već neugodno, ali stvarno moramo mrvicu brže. Pa ja onda neću pitat. Da pitam ili da ne? Dobro, izvolite, po redu. Prema strategiji razvoja socijalne skrbi, sustav socijalne skrbi iz 2011. do 2016. bilo je naloženo da će se donijeti obiteljska politika. Obiteljska politika nije donesena u mandatu prošle vlade i dalje. 2012. istekla je važnost nacionalne vrijednost, trajanje nacionalne populacijske politike koja je trajala do 2012. nije donesena. Znači, nažalost, SDP-ova vlada nije donijela niti populacijsku, niti obiteljsku politiku, pa moje pitanje glasi zašto? Obiteljskom zakonu već smo svi čitali, da, to je dakle, kao Alan Ford, mislim da je glupo. Moram kazati da ste u sukobu interesa, jer ste jedan od najvećih kritičara obiteljskog zakona. S druge strane, sada radite obiteljski zakon, pa je to pitanje u službi toga. Dakle, vlada SDP-a je preuzela državu 2012. u krizi, kada je padao BDP, kada su se gubila radna mjesta i činjenica je da nisu donesene te politike, ali dakle, politike će se donijeti onda kada je to moguće, ali kažem, u sukobu ste interesa jer ste jednostavno involvirani kao protivnik obiteljskog zakona za koji mislite da ne valja. Prema tome, pitanje... Hvala vam. Hvala vam. Sljedeće pitanje. Evo, gospodin tu mladi treći red se javio. Gospodine, molim vas... Ne konkretno kaže zašto. Profesor, molim vas, dignite ruku.
Pa ćemo lako. Da, gospodin, mali gospodin treći red. Evo, hvala na ustupljenoj riječi, ja ću biti nešto kraći i koncizniji. Zadnji dio ste bili posvetili stipendijama za studente. Pošto studente smatram najvažnijima, onima koji će stvarno zasnivati obitelj, ostati u Hrvatskoj i graditi našu pravu natalitetnu politiku, što mislite, u kojim sektorima treba povećati broj stipendija, ako ih treba povećati i koji su konkretni učinci koje očekujete od tog povećanja? Kome pitanje? Upućeno svima. A ne, samo jednom. Gospodinu Bilaveru, mislim da je on spomenuo. Pa mislim da je važno vidjeti koja su sada trenutno deficitarna zanimanja, to je sigurno, u to sigurno spada iz tem područja. Ja sam rekao da je naša namjera na to područje stipendirati, odnosno pod pomoći sa 15.000 stipendija. Samim time ćemo pomoći i tržištu, odnosno našim poslodavcima, i samim time pomoći i zapošljavanju ljudi koji izlaze sa fakulteta i povećanju i gospodarskom rastu. Hvala. Sljedeće pitanje imamo. Ja sam Mate, znači usko radim sa startupima, pa za gospodina Bilavera imam pitanje, odnosno nekoliko. Znači, prvo ste rekli da ćete riješiti sa stručnim osposobljavanjem zapošljavanje. Mene zanima prvenstveno šta nakon godinu dana isteka stručnog osposobljavanja i kako će dalje raditi. Iz čega će se ti start-upovi financirati, odnosno inkubatori? Tko će investirati u start-upove i tko će raditi u njima i mentorirati? Evo, nekoliko pitanja, znači sve ću vam točno odgovoriti. Znači, inkubatori se vrlo jednostavno mogu financirati dijelom iz državnog proračuna, a većim dijelom iz EU fondova. Ono što želimo napraviti je upravo, što čitavo vrijeme ponavljamo, fokus maknuti sa javnog sektora, prebaciti na privatni sektor i vjerujem kada start-upovi zažive, kada se stekne iskustvo u privatnom sektoru koje je puno dragocjenije nego što je to u javnom sektoru, onda će ta osoba se puno lakše zaposliti ili ako Bog da bude dobar taj start-up, ne samo te dvije osobe nego i više osoba. Inače, kada netko kaže da to nije moguće, evo imamo primjer u Izraela u kojem bez problema se godišnje otvori 3000 start-upova, hvala. Tako da je to moguće. Sljedeće pitanje, gospodine, izvolite. Ja se zovem Juraj Keglević, imam 82 godine, ali ja držim instrukcije za mlade, to najviše srednjoškolce. I pitanje moje je, što mislite o tome da se u škole uvede obavezan predmet odgoj za brak. Jer ja doživljavam da naši mladi o tome skoro ništa ne znaju. Recimo, ovi naši mladi kažu da seks normalno služi za zabavu, sve do onda dok ne dođu u vrijeme da idu u brak. A na taj način si zapravo brak samo pokvare. I ja ću dati još jedan primjer. Ja pomažem jedan mladi bračni par, mislim nisu vjenčani, oni žive potpuno nevjenčano, ali on ima 20 godina, ona ima 18 godina, oni čekaju drugo dijete. On je zaposlen, ali oni se vrlo neozbiljno ponašaju. Oni uopće nisu osigurali njoj da ona ima zdravstveno osiguranje. Ja sam imao veliku borbu i konačno sam izborio i ona sada ima zdravstveno osiguranje. Gospodine, može molim vas pitanje za i kome ćete ga uputiti? Pitanje, a pitanje za bilo koga od ovih, šta ja znam, ako baš moram odabrati, ne znam da li ću HDZ ili Most. Dobro. Ja ću odgovoriti. Da, ja mislim da je brak izuzetno ozbiljna stvar i da za brak se ljudi ne pripremaju dovoljno. Za sve ostalo u životu imate nekakve škole, tečajeve, cjeloživotno obrazovanje i slično, ali to da za brak treba biti kvalitetna priprema i da ljudi trebaju biti i psihički i fizički zreli za to, moraju. Obiteljski centri, odnosno centri socijalne skrbi, mislim da bi se morali malo više potruditi. Znači, ne uzimajući sad u obzir vjersku pripravu za brak, ali zapravo vi bi trebali imati Hvala. I edukaciju prije braka i na državnoj razini. Hvala vam. Ne u školama. Sljedeće pitanje iz publike. I vi se želite govoriti. Dobro, izvolite.
Pa ja ću više reći jednu anegdotu, s obzirom da sam, da sam vjernik, kada prije braka sam išao na predbračni tečaj. I inače ljudi to, pa ja sam mislio to tek tamo mjesec dana prije braka. Međutim, kada sam bio tamo, kada sam čuo sva predavanja, mislim da bi trebalo preporučiti svakome iako i ja o ozbiljnijoj vezi da, da je odmah na početku veze posjeti, jer velike su šanse da će ta veza i uspjeti onda. Hvala vam. Sljedeće pitanje iz publike. Evo, mlade gospodine, a tu imamo već. Hvala. Dobar dan, ja sam Tomislav. Pitanje za gospodina Mrsića. Dakle, rekli ste da se u gradu Zagrebu sve financira iz proračuna zato što imamo visok prirez, 17%. Mislite li da stanovnici, 18%, ispričavam se, mislite li da stanovnici drugih dijelova Hrvatske ne bi pristali na stopu od 18% prireza, da imaju 1000 kuna veću plaću u prosjeku, da imaju besplatne udžbenike, jeftinije vrtiće, jer znamo da je u nekim dijelovima Hrvatske preko 1000 kuna vrtić, dok je u Zagrebu, mislim, najviše 500 kuna. Ispravite me ako griješim. Hvala. Imate gradova u Hrvatskoj gdje su vrtići besplatni, imate gradova u Hrvatskoj gdje su vrtići 300 kuna, ali, dragi mladi kolega, vi možete dići porez koliko god hoćete, ako imate od čega. Ako imate zaposlene u toj općini, ako imate radno stanovništvo, jer prirez plaćaju zaposleni. Kako ćete u nekoj općini u kojoj nema zaposlenih dići prirez, jer nemate od čega? Prema tome, lako je dizati prirez u gradu Zagrebu gdje ima puno zaposlenih. Hvala gospodin Mrsiću. Evo, mladi gospodin tu, Slavije, ko se... A već je tu prije. Poštovanje, moje ime je Marko Cindrić. Evo, samo jednu observaciju i pitanje, vrlo kratak ću biti ovako. Ja mislim da obiteljska politika ne počiva samo na materijalnim vrijednostima i mislim da države, onda zapadne, države zapadne Europe ne bi imali nikakvih problema da sa natalitetom ako bi, a vi ste previše pričali o tu o gospodarskoj politici, ako se ne varam, gospođa iz Mosta je kazala kako će afirmirati obiteljske vrijednosti i obitelji. Isprike, kome ide pitanje? Gospođa iz Mosta. Dobro. Zanima me samo na koji način. Znači, ne ove materijalne stvari, ne ove poticaje gospodarske, nego na koji način će afirmirati obitelji. Gledajte, vi imate zapravo krasnih primjera obitelji sa troje, četvero, petero, šestero ili koliko već djece, gdje su oba roditelja zaposlena, koji savršeno funkcioniraju, koji su i na visokim pozicijama, bilo u državnim službama, bilo u privatnom sektoru, izuzetno su uspješni. I iskreno mislim da se o njima znatno, dobivaju jako malo prostora. Mislim da treba tako, čitave i medije treba usmjeriti na te pozitivne primjere obitelji koji usklađuju savršeno i svoj poslovni život i obiteljski život. Hvala. Gospodin se malo prije bio javio, pa iza, šesti red. Ana, molim te. Mogu samo reći, mi gledamo ko postavlja pitanja, pa mi ćemo po redu pokušati hvatati, tako da dobit će priliku. Može Marin. Dobro, evo, moje ime je Marin. Ja imam pitanje, jedno kratko, molim da budete konkretni, za gospodina Matića. Dakle, vi ste stalno govorili kako drugi nisu ispunili svoje obećanja, pa evo, mi nismo čuli od vas nikakva obećanja osim konkretno da ćete prestati sa tim deložacijama za mlade ljude. Dajte sad recite konkretno koji su vaši prijedlozi, što proizlazi iz vaših programa i kako ćete tu sigurnost koju spominjete osigurati. I jedno kratko za gospodina Bilavera, 100 stanova za mlade svaki mjesec, da li mislite poticati stanogradnju, kako i kako ćete to stvoriti, te stanove za mlade? Evo, molim vas da budete jako konkretni. Evo, jako konkretno, drago mi da se postavim to pitanje, znači što smo puno pričali o, recimo, roditeljskim naknadama. A ono što mi nudimo, ono što mi obećujemo je pitanje nezaposlenosti, pitanje, dakle, općenito gospodarskog stanja u zemlji, povećanja BDP-a, prestanka zaduživanja. Dakle, to su problemi koji muče mlade, iako oni misle sada da su problemi stipendije. Stipendije su jako bitne, ali 200.000 mladih je izašlo iz zemlje. Eto, moje obećanje sad vama je da ćemo zaustaviti nezaposlenost programom. Znači, profesor Lovrinović je napisao program, točno imate konkretne mjere, a hvala. Nastavak zaduživanja možemo zaustaviti. 100 besplatnih stanova?
Znači, uz mjere poticanja stanogradnje, uz mjere izgradnje obiteljskih kuća, odnosno poticanja kredita na izgradnju obiteljskih kuća, tu su i stanovi koji se nalaze trenutno u vlasništvu države, koji nažalost propadaju, i mislim da država napokon treba napraviti popis. Vjerovali ili ne, mi 25 godina nakon osamostaljenja još uvijek ne znamo koliko imovine imamo u svom vlasništvu. Smatram da tu prioritet treba imati mlade obitelji i znanstveni novaci koji nažalost odlaze iz Hrvatske. Sljedeće pitanje. Dobar dan, moje ime je Nikolina Čuljak i mene zanima sljedeće pitanje za predstavnika HDZ-a i za predstavnika Narodne koalicije, to jest SDP-a. HDZ je imao do sada sveukupno 4 mandata, bili ste na vlasti 16 godina, SDP je bio na vlasti 8. Imamo situaciju u državi kakvu imamo. I to je današnja problematika. Mene zanima, znači, cijelo ovo vrijeme niste ništa napravili, zato smo tu gdje jesmo. Niste li imali političke volje ili niste imali stručnjaka? Pitanje za HDZ i za SDP. Gospodine Mrsiću, želite vi prvi? Pa dakle, pitanje je retoričko, a odgovor je vrlo jasan. Dakle, svaka vlada želi napraviti najbolje što može u svom mandatu, ali osim političke želje i programa imati okolnosti koje vas imaju, koje vas zahvaćaju. Vlade SDP-a i ona prva Račanova i ova zadnja Milanovićeva su izvlačile zemlju iz krize u koju je doveo HDZ. Prema tome, u tom periodu vi ne možete izvući, dakle ne možete neke stvari koje ste predložili, ne možete ih ostvariti. Ali možete u drugom mandatu kada krene ekonomija naprijed, a to se upravo sada dešava. Hvala gospodine Mrsiću. Gospodine Bilaver. Pa nažalost, mi smo 90-ih bili u situaciji da HDZ zajedno sa hrvatskim braniteljima izvlači Hrvatsku iz Jugoslavije, a SDP je sljednica Komunističke partije Jugoslavije. Podsjetit ću vas, obranili smo zajedno sa hrvatskim braniteljima domovinu, obnovili u velikoj mjeri domove, vratili prognane, pristupili Europskoj uniji, pristupili smo NATO, u 2000. smo izgubili izbore zbog toga što smo imali vlastiti grijeha. 2003. do 2007. Hrvatska imala, podsjetit ću, veliki rast BDP-a. 2011. gospodine Mrsiću, prije ste krivo dali informaciju, Hrvatska imala rast BDP-a 2%, kada ste vi došli 2012. Lažni. Ne lažem, lažni. To je istini lažni podatak koji se... Evo ga. Vidite da i tehnika ne boduje. Tehnika već da je kazala, da. Ja vas molim samo točne podatke, 2011. ste preuzeli vlast dok smo imali rast BDP-a 2%. Hvala. Sljedeće pitanje. Može? Evo, dobar dan svima. Ja bih svoje pitanje uputio za gospodina Mrsića, koji je jedini ovdje imao priliku napraviti neku promjenu. Pri kraju vašeg mandata, dakle negdje tamo u 6. mjesecu, izašlo je izvještaj Europske komisije koji je nagovijestio prema tadašnjoj situaciji da ćemo do 2020. godine imati odlazak do negdje 217.000 radno sposobnih ljudi. Dakle, ne 217.000 ljudi, već 217.000 radno sposobnih ljudi, pa me zanima kako ćete to prokomentirati, pošto je to bilo neposredno prije kraja vašeg mandata? Evo. Dakle, otvaranjem granica Hrvatske ulaskom u Europsku uniju se otvara tržište rada i ono se otvorilo i u svim zemljama koje su bile u tom statusu kao i mi je došlo do odlaska radne snage izvan Hrvatske. Pogledajte Poljsku, pogledajte zemlje Rumunjsku, Bugarsku, dakle u trenutku otvaranja granica ljudi odlaze tražiti bolje plaćena radna mjesta. Ono što nama može, što moramo napraviti, da u Hrvatskoj imamo veće plaće, i to je jedini stimulans koji će zadržati mlade ljude da ostanu u Hrvatskoj. I sve druge koji žele tražiti posao izvan da imaju veću plaću. Zahvaljujem se. Sljedeće pitanje možemo li vas? Dobar dan, ja sam Vedran. Moje pitanje, evo, primijetio sam da se dio publike počeo smijati kad je gospodin Matić malo prije rekao da ne leži sav prosperitet u brojevima, da trebamo možda govoriti čak i o tom elementu radosti.
I sad mene interesira, činilo bi se po smijehu nekih ljudi kao da prosperitet leži jedino u gospodarskom prosperitetu, a ne jedino u pro-family atmosferi. U atmosferi, u jednom ambijentu u kojem će ljudi biti kojim će biti potaknuti imati djecu. Mene sad interesira konkretno, vidimo sad, ja sam vidio da je Grčka pokrenula postupak ukidanja 4 nacionalne televizije. Mene sad interesira što mi možemo, što se može uopće konkretno napraviti protiv onih koji neprestano narušavaju ambijent, to jest ili pogoduju nekim interesnim skupinama i na taj način ne pridonose stvaranju jedne pro-family friendly, family friendly atmosfere u Hrvatskoj. Kome je upućeno pitanje? Gospodinu Bilaveru. Hvala. Pa, slažem se s vama, znači puno siromašnije zemlje od Hrvatske su sretnije i apsolutno treba poraditi na izlasku, pa rekao bih prije svega iz moralne i moralne krize koje se mi trenutno nalazimo. Treba priznati i mi i SDP i svi ostali koji su bili sudionici politike u zadnjih 25 godina da se nije napravilo sve što se moglo napraviti. I jednom podvući crtu, zajedno skupiti glave i iznaći dobra rješenja, a opet ponavljam, ovdje smo danas oko obiteljske politike, prvenstveno raditi na rješavanju tog problema. Sljedeće pitanje. Dobar dan. Dobar večer zapravo. Ja imam pitanje za gospođicu Bojas Čelan. Gospođu Bojas Čelan. Moje pitanje je, evo, vama namijenjeno zbog toga što, evo, zaista respektiram kad se neko novi pojavi i sve ostalo, znači sa novim idejama. Ali jedno pitanje koje je vezano uz gospodina Bandića, pošto reprezentirate njegovu stranku. Ja sam iz Sesveta, iz Zagreba, i evo imam priliku tu biti, znači već jedno 15-20 godina i vidim da neke stvari su bile dobre, neke lošije, ali me zanima recimo za ova obećanja koja gospodin Bandić daje, koliko su stvari izvedive, konkretno. Prije par godina bila je aktualna priča oko toga da će biti besplatne karte za vlak i bus, nama koji smo recimo iz Sesveta, je to super, i da će biti besplatni udžbenici. No međutim, nakon 4 godine odjednom je se dogodio nagli rez i mi smo počeli plaćati ogromne novce recimo za vlak koji je mjesečno iznosio, ne znam, 250 kuna, što je bilo ono enormno. E sad me zanima čemu potreba tak velikih obećanja kada su moguće da će se dogoditi jedan takvi nagli rez koji će biti užasno teško za prihvatiti i automatski će se povećati i ilegalna vožnja javnim prijevozima i veliki nesporazumi sa zetovim, ne znam, vozačima i tako dalje. Čini mi se sve to, imamo svi iskustva s time, pa me zanima konkretno oko toga kako to sve izvedivo, evo, uz dužno poštovanje. Dobro. Hvala na pitanju. Ja mislim da vlakovi i Zet su dvije različite tvrtke. U krugu Zagreba. A u krugu Zagreba, dobro. Što se tiče obećanja knjiga, ja mislim da svi naši mladi koji se školuju imaju to obećanje izvršeno. Znači svi naši školarci imaju knjige, imaju subvencioniran prijevoz, tako da nisam baš upućena da ste oštećeni kao mladi u tom dijelu. Može sljedeće pitanje. Dobro večer. Prije svega bih htio zahvaliti gospodinu Mrsiću što nam je pokazao koliko brine do mladih svojim kašnjenjem za koje se nije ni ispričao. Možda se držimo teme. A drugo, htio bih navesti svoj konkretni slučaj gdje sam radio za 1600 kuna na stručnom osposobljavanju. I nakon tog stručnog osposobljavanja, naravno, vraćen sam na biro, a gospodin Mrsić govori o problemu da se treba detektirati i isključiti poslodavce koji se koriste izrabljivanjem radnika. Zašto govori o tome da se treba detektirati, zašto to nije učinjeno kad je bio na vlasti gospodin za to i čisto me zanima koji je daljnji slijed zapošljavanja i da li podržavate i dalje izrabljivanje radnika za 2400 kuna. Koja ste struka, ako mogu znati? Srednja stručna sprema, tehničar za računalstvo i pohađam fakultet. Da. Dakle, isprike za kašnjenje, ali jednostavno su vrijeme tako, pa evo, ispričavam se ako to nisam učinio, ja sam žurio da idemo što prije, da krenemo sa raspravom. Što se tiče... Da smo mi mladi, da. Pa imamo vremena. Molim vas. Da. Ono što, dakle, što se tiče stručnog osposobljavanja, vaša struka na tržištu rada nije tražena. I da, dakle, ono što je mjera napravila, dakle, ona je omogućila da steknete godinu dana radnog iskustva i da temeljem te godine radnog iskustva
kandidirate za radna mjesta koja se otvaraju, jer poslodavci traže godinu dana radnog iskustva. Mi ovu mjeru možemo ukinuti, uopće nije problem, ali onda će nastati vakuum, jer poslodavci neće otvarati radna mjesta, a tražit će godinu dana radnog iskustva. Molim vas, svatko može samo jedno pitanje. Ne, dakle, ono što je problem, dakle, mi smo sa ovom mjerom i onim našim mladim ljudima koji imaju problem sa pronalaskom radnog mjesta, zato što je potraga ili potreba za njihovim radnim mjestima manja od broja ljudi koji završe tu pojedinu struku, omogućili da dobiju godinu dana radnog iskustva. I vrlo jasno možete vidjeti svakog od vas kojeg smo imali u mjeri, pratimo kroz Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje i znamo kakav je ugovor dobio, kada i u koje vrijeme. Stoga smo i 2015. krenuli sa onom drugom mjerom, da ako vas taj poslodavac kod koje ste bili zaposli i da vam ugovor na neodređeno vrijeme, bit će oslobođen bruto 2. Imamo puno primjera gdje je poslodavac nakon stručnog osposobljavanja dao odmah ugovor na neodređeno vrijeme. Prema tome, nemojte generalizirati. Dakle, ima loših stvari, to znamo, mi smo te poslodavce detektirali i oni, dakle, nemaju pravo uzimati više nikoga na tu mjeru. Hvala, sljedeće pitanje. Ne možemo. Ja sam Lidija, pitanje za gospodina Mrsića. Zanima me koliko je natalitet porastao zahvaljujući vašem programu iz plana 21. Hvala. Dakle, u vrijeme krize nemojte očekivati da će vam rasti natalitet. Dakle, mjere koje jesu poduzete nisu, dakle, mogu, dakle, kod nataliteta kad mjere poduzimate, onda očekujete u jednom dugom periodu da se stvari počnu pomicati. U natalitetu, dakle, i populacijskoj politici nemate rezultata godinu za godinu, nego se to mjeri, ako je konzistentna politika, godinama. Prema tome, očekivati da će nam porasti natalitet u vrijeme krize, kad se zatvaraju radna mjesta, kad se gube radna mjesta, je jasno da se to neće desiti. Hvala, sljedeće pitanje. Dobar dan, Ivan, pitanje za gospodina Bilavera, jedno kratko za gospodina Mrsića. Za vrijeme vlade gospođe Kosor pokušala se subvencionirati stanove sa 200 euro po kvadratu. Umjesto da se sad se pokušava, rekli ste, subvencionirati kamatu u banci. Zašto se više ne odustane od takvih malo priglupih metoda, to ja pitam ko građevinar, i pustite tržište napravi svoje, da stanova bude previše, da banke malo stisnu građevinare, da oni spuste cijenu, a da banci bude previše novaca neiskorištenog, pa da ona spusti kamate već po tome. Na taj način bi se uštedili novci u proračunu, a ljudi bi dobili opet jeftinije stanove. To je prvo i za gospodina Mrsića. Kakvu perspektivu za obitelj ima dvoje mladih koje je završilo fakultet u deficitarnoj struci i imaju oboje plaću po 2400? Jedna plaća im pokriva jedva stan, a sa drugom plaćom bi trebali platiti sebi sve troškove i još misliti na dijete. Na koju foru? Hvala. Zahvaljujem na pitanju. Mogu ja prvi. Znači, 2011. je subvencionirana kamata, ne 200 eura. A koliko je to priglupa mjera, trebali biste pitati one mlade kojima je to pomoglo pri kupnju prve nekretnine. Tako da se s vama u tome ne slažem. Ali sad ću iskoristiti ovo vrijeme jer je bilo dosta odgovora na to pitanje i reći da ono što mi nudimo za stalan posao jest oslobađanje poslodavca plaćanja svih doprinosa pune 2 godine. I to je konkretna mjera koja će roditi plodom. No, 2400 je malo, to je definitivno svima jasno. Stoga je i cilj ove vlade, a i pokazali smo u proteklom periodu da plaće su išle gore, oslobodili smo dio poreza, mislimo smanjiti još pritisak na plaće, tako da neto plaće porastu, one moraju biti veće. A ovo što moram se referirati na gospodina Bilavera, dakle, to će biti prvi put u povijesti da država plaća 5% meni u moj, dakle, drugi mirovinski stup. S druge strane, ko će nadoknaditi onih 15% koje treba uplatiti u prvi mirovinski stup? Uzimate novce iz mirovinskog sustava, uzimate meni mirovinu, a i onima kojima to budete napravili. Zahvaljujem. Da bismo svi mi, pa i vi, imali mirovinu, mislim da je potrebno da postoji radna snaga, odnosno da mladi ljudi rade.
iz rada, nakon dvije godine će se plaćati, a i samim time što će ti mladi ljudi koji su sada nažalost na burzi, koji primaju neki od njih određene naknade, a ponovit ću 73 tisuće mladih nezaposlenih, oni će upravo svojim radom doprinijeti da se puni proračun i da ima za mirovinu. Hvala, imamo vremena za još tri pitanja. Dobra večer. Ja sam Gabriela, studentica, i imam pitanje za gospođu Ciglar. Vi kao stranka promičete pronatalitetnu politiku i kao prije svega naglašavate tu još i pravo žena. Da li vi tu uzmate kako kao pravo djeteta i dobrobit djece? Da li djeca, na primjer, više vole imati 10 kuna za kupiti pecivo u pekari ili doći kući i pojesti ono što im je majka skuhala? I usto ja kao kćer nezaposlene majke ne bi nikada mijenjala njenu nezaposlenost i svoje 4 sestre za bilo kakvu nekretninu ili te novce koje bi imala za kupiti u pekari. Hvala. Ja se zalažem za to da zapravo žene imaju pravo izbora. Da vi možete, znači, koristiti, kolegica to je naglasila bila, da vi možete koristiti neke od ovih mjera koje su vam predložene, a i ne morate ih koristiti. To ovisi o vašoj ekonomskoj situaciji obitelji, to ovisi o vašim preferencijama. Mislim da onako ženama treba ponuditi različite mogućnosti, a one su onda te koje ih moraju izabrati. Ali država mora stvoriti uvjete za to da žena može birati. Zahvaljujem. Sljedeće pitanje. Samo trenutak, mikrofon, nešto. Dobro večer, postavio bih pitanje gospodinu Mirandu Mrsiću. Šta znači, ako ste vi i vaša vlada bili nesposobni da mi mladi nismo trebali raditi na natalitetu, pa vi ste trebali poduzeti nešto da nam omogućite to da natalitet poraste, a ne ništa, ne raditi, sjediti prekriženih ruku. Hvala lijepo. Da, dakle, očito, dakle, vidi se da postoje cheerleaderi, pa to se vidi iz ove diskusije. Dakle, ova diskusija je potpuno politička. Znamo da su izbori i shvaćam da su vam to rekli da to kažete. Potpuno je to u redu. Prema tome, vlada je napravila ono što je mogla napraviti u vrijeme krize, otvorila je radna mjesta. S druge strane, smanjila je nezaposlenost mladih, dala je 50 tisuća radnih mjesta mladim ljudima, 80 tisuća mladih ljudi se zaposlilo. Prema tome, to su mjere koje su omogućile da i u natalitetnoj politici neke stvari budu drugačije. Molim vas da se suzdržite, oduzimate drugim. Da, vidim da volite gospodina Milana Bandića. Hvala. Hvala. Posljednje pitanje večeras iz publike. Evo, spomenulo se ovdje posvojenje, govorimo o obiteljskoj politici, ja sam Tanja, socijalna sam radnica. Čini mi se da je pitanje posvojenja u zadnjem mandatu jako promovirano. Moje pitanje je za MOST, za HDZ i za SDP. Koje je to? Sad ću ga postaviti. Da li smatrate da je posvojenje nešto što je prioritet ili su neke druge mjere prioriteti za obitelji u riziku, koje bi to mjere bile, i dodatno pitanje za SDP, koje ste vi mjere u svom mandatu proveli da bi zaštitili obitelji u riziku? Dobro, gospođo Ciglar, želite vi prvi? Ja mislim da je posvojenje prioritet. Zahvaljujem. Gospodine Mrsiću, želite vi? Dakle, ja sam otac dvoje posvojene djece i mislim da je to nešto što je najljepše što se može napraviti, ali jasno da to nije prioritet. Dakle, prioritet je obitelj, izgradnja obitelji. Mjere koje će ići za time da imamo u Hrvatskoj više obitelji, opet se vraćam na to, više vrtića, više škola, sigurnost žene, sigurnost zaposlenja, prema tome, to su one stvari koje bi trebale se provesti da se zaštiti ovo. Mjere za obitelj u riziku, znači koje su rizične za izdvajanje i oduzimanje djece, koje ćete mjere poduzeti, koje ste do sad poduzeli? Dakle, moj resor je bio, dakle, drugačiji, dakle, rad i mirovinski sustav, tako da ovaj dio ne mogu odgovoriti. Molim vas. Dakle, ne mogu odgovoriti na pitanje. Gospodine Bilaver. Pa smatram da bi trebalo uzeti sve mjere zajedno, napraviti najbolji miks od onoga što se nudi. Svakako
ako postoje obitelji, odnosno postoje bračni partneri, odnosno ljudi koji žele posvojiti djecu, smatram da bi trebalo tim ljudima omogućiti, jer nažalost mnogi od njih čekaju godinama da bi posvojili djecu, a u isto vrijeme imamo djecu, koja, nezbrinutu djecu koja bi se po mom mišljenju puno bolje razvijala u jednoj zdravoj obitelji. Imamo i nezbrinutu djecu koju niko neće. Veliki broj posvojitelja i veliki broj djece koju posvojitelji neće. Hvala vam. Dakle, ovime zaključujemo i pitanje iz publike. Još jedno bih želio zahvaliti svim gostima što su došli na sučeljavanje i hvala svima što ste došli i što ste pokazali svoju želju da se više uključite u društveni život, zapravo u smjer budućnosti Hrvatske. I prepuštam riječ sada kolegici Mariji. Na kraju još jednom veliko hvala našim gostima na odazivu i na jednoj dosta konstruktivnoj raspravi o obiteljskoj politici, ali na koncu i svima vama koji ste došli, podržali i prepoznali važnost jednog ovakvog sučeljavanja. Danas smo mogli vidjeti različite programe i metode koje nude naše političke opcije, a mi evo ostajemo u nadi da će napokon zaživjeti jedna cjelovita obiteljska politika i da će se napokon započeti s nužnim, a predugo odgađanim procesom demografske revitalizacije. Ono što naša Hrvatska treba danas je jedinstvo svih njezinih građana, bez obzira na svjetonazor ili pak političko opredjeljenje. Naravno, ti građani koji će zajedno raditi za blagostanje naše domovine. Mi kao udruga mladih želimo tu istaknuti važnost suradnje među mladima, čiji se glas treba čuti, ali i uvažiti. Obiteljska politika je jedna važna i temeljna dimenzija, jer osigurava buduću održivost školskog, zdravstvenog, mirovinskog i gospodarskog sustava, ali i relevantnost naroda na regionalnoj, europskoj i jednoj svjetskoj razini. Mi kao udruga želimo olakšati mladima da se kroz njihovo djelovanje čuje i njihov glas, te dopre do donositelja odluka. Pozitivnim promjenama treba težiti, za njih se treba boriti, a ono što je najvažnije što nikako ne smijemo zaboraviti, a to je da na koncu i svatko od nas snosi važan dio osobne odgovornosti za društvo u kojem živimo. Zbog svega do sad navedenog vas pozivamo da se odazovete na izbore 11. rujna i da svojom odlukom sudjelujete u formiranju buduće vlasti, koja će nas, nadamo se, htjeti i dalje čuti. Evo, hvala vam svima još jednom na dolasku, te vam želimo ugodan ostatak večeri.